Dragi gledateljice, dragi gledatelji, dobrodošli u 130. epizodu Superhuman Life podcasta. Danas je na redu još jedna epizoda koja se bavi stanjem u Hrvatskoj i Europi i svijetu i imam fenomenalno gosta za kog sam zaista mi jako drago da sam ga uspio hvatiti, profesor Pavle Kalinić. Profesor dobrodošli u Superhuman Life podcast i evo možda za početak prvo pitanje, možda onako malo intimno. Jeste li vi osobno u kontekstu obitelji, vaših bližih i tako dalje, zabrinuti sa stanjem u kom trenutno se nalazi Europa i svijet, pa i Hrvatska. Gledajte, mi pripadamo jednoj maloj naciji. Prvo bih rekao da nisam profesor. Ja sam samo Pavle Kalinić. Sve ovo drugo odbacite. Dobro. Ja danas se to kupuje koliko treba, treba 10 deka, 20 deka, mortadele, to ide zajedno sa svim ovim doktoratima, postdiplomskima, fakultetima i tako dalje, to je sve više malja ime majko. Međutim, naravno da je svak zabrinut, jer gledajte, svijet se raspada, pričali su nam bajke o Evropskoj uniji, međutim, Evropska unija vam nažalost funkcionira isto kao nekadašnja Jugoslavija Ako imate netalentirane kadrove, recimo imate Van der Leyen, ministrica obrane, krene afera, da ima prepisan doktorat ili nešto u tom smislu, onda liječit ćete s njom, onda ju i ona lijepo dođe u Evropsku Uniju. Ili imate tako, recimo, ove naše hrvatske kadrove, sve su to više, naš najveći problem hrvatski je to, prvo što smo ispod prosječno obrazovani, na, osnovni nedostatak je inteligencije i obrazovanja, bio je onaj vic da je Marija Terezija u Hrvatsku donijela krumpir i obrazovanje, krumpir se primio, a ovo drugo, nažalost, nije. Međutim, Europska unija, nažalost, vidite da funkcionira kao rasuti teret. To se sad, i oni koji su potpuno slijepi, vidite da je Europska unija bila isključivo jedina američka kolonija. Sjedinjene američke države su donijele odluku, naravno, u suglasnost svojih, svog mlađeg vrata, koji je tu politiku vodio prije njih do 1945. Da, nijukom slučaju, to imate i knjiga o McKinder, ali to ovi naši veliki analitičari nisu čitali, jer oni su studirali razno razne fakultete, ako su što je studirali. Tako da nisu stigli se baviti geopolitikom, geostrategijom. Imate situaciju da je Mekinder napisao knjigu još 1903. da je ključno za london da spriječi bilo kakvo povezivanje između berlina i Moskva i to živimo mm -hmm. danas. Vidite kako je njemačka, kad je njemačka prehlađena, mi u Hrvatskoj umiremo od upale pluća imali ste i situaciju recimo kad je svojevremeno njemačka odlučila bila da će graditi prugu Berlin Bagdad i onda ste naravno odmah imali protuakciju Londona koji je preuzeo luku Basra koja danas pripada Iraku i automatski je ta priča postala nevažna ta pruga nikada nije izgrađena prema tome i ovo sve što se događa danas na Bliskom istoku sve to dio te jedne slagalice koja funkcionira jako, jako dugo i normalno da kad imate situaciju kad jedna vele sila polaka, ali sigurno odlazi sa prvog mjesta, to su u ovom konkretnom slučaju radi o Sjedinjim američkim državama, kad na njeno mjesto pretendira jedna Kina, kad pretendira također da je prestigne da postane globalna sila jedna Indija, gdje će Sjedinjene američke države ne, tako, ne u tako dalekoj budućnosti potonuti na treće mjesto, onda normalno da imate razno razne turbulencije koje fluktuiraju sa raznim raznim ratovima, bez obzira da li je rat NATO-a i Rusije u Ukrajini ili imate situaciju na Bliskom istoku gdje se sad svi čude što se događa, problem postoji tamo praktički od osnivanja država Izrael jer je odmah kako odmah je došlo do sukoba teritorij koji je bio predviđen da se podijeli između arapskog dijela i židovskog dijela takozvani partition plan iz 1947. predviđao je da bi 57% teritorija pripalo židovima koji je ih tada bilo 30%, a to je zbog toga što su znali da će se nakon ove nesteće holokausta gdje je pobijeno skoro 6 miliona židova u drugom svjetskom ratu da je to način da se da nacionalna država, a to je krenulo još sa, osni, sa, osnivanjem cionističkog cionističkog pokreta, što je Teodor Herzl pokrenuo 1903. onda ste imali ovoga pokušaj da se napravi nacionalna država židovskog naroda, to je odlučeno da bude tu, bio je predlog i Madagaskar, međutim to su oni zbog svetih mjesta odbili, sad da li su bili u pravu ili nisu, to je, to je, za raspravu, međutim činjenica je da je onda i bilo predviđeno 42,3% teritorija Palestine za, za arapsku državu, a 0,7 je bilo predviđeno za korpus separatum, to jest tu bi spadali Jeruzalem i Betlehem kao ključna mjesta monoteističkih religija, znači i za, za, židovstvo, i za kršćanstvo i za islam. Naravno da se to nije dogodilo. Automatski nakon rata četrdeset osam četrdeset imali ste situaciju da je praktički ostalo samo 22% posto za to teritorij koji je izrael na kraju u sljedećem ratu veliko koji je bio šezdeset preuzeo potpunu kontrolu i onda imate još jednu neuralgičnu točku koja postaje sve, sve očitija i za slijepce a to je pitanje odnosa Tajvana i Kine jer Kina smatra da je Tajvan integralni dio uh, u Kine jer imali ste uh, uh, Narodnu republiku Kinu i Republiku Kinu, to je Tajvan prav, njihov uh, službeni naziv je Republika. Ta, tamo je nakon što je završio građanski rat 1949. Je čak je shek sa svojim poraženim snagama, otprilike milijun i po svojih ljudi prešao dole i recimo taj Kuomintang danas on je više za približavanje nego što je uh, uh, ova druga garnitura koja je sad recimo pobjedila na ovim zadnjim izborima nedavno, koji su za samostalnost. Međutim, nijedna država nema hrabrosti ići u direktnu sukop, tako da su zemlje koje su i priznale, bile Tajvan su to povlačile, a Kina je svoje povlačenje praktički i Tajvana, to je Republike Kina, napravila u onom trenutku kad je Kissinger, sad nedavno pokojni, Kissinger u stvari otvorio Kinu prema Sjedinjenim američkim državama, nastojeći na taj način taj takozvani socijalistički komunistički blok oslabiti, došlo je do odvajanja Sovjetskog saveza tadašnjeg i Kine i onda Amerika vodi takozvanu politiku dvosmislenosti. to se zove njihov odnos, oni jesu za Tajvan, oni će pomoći Tajvan, oni naoružavaju Tajvan, ali znamo, sam Kissinger je rekao da je velika Velika opasnost je biti neprijatelj Sjedinjenih američkih država, ali je katastrofa, katastrofa biti njihov prijatelj. Prema mm. tome situacija je jako, jako turbulentna. Vidimo da raste, recimo, ova grupacija BRICS, mm. koja uporno raste, recimo, to ono što je Sjedinjenim američkim državama, jako neugodno, recimo, njima su izmigoljili ispod njihovog utjecaja je otišla, Turska koja je bila u stvari jedan od značajnijih saveznika, pogotovo nakon Korejskog rata 50. 53. Onda ste imali Iran koji je nakon 70. Danas se svi čude šta se događa s Iranom. Pa Sjedinjene američke države Velika Britanija su pokušale maknuti šaha jer im je smeta, dovesti garnitoru koja njima odgovara. Jer sigurno Homeini nije sam preplivao niti preletio iz Pariza do Tehrana, nekoga je i tako dalje. Međutim, situacija je bila je loša procjena, situacija je izmakla kontroli i Iran, mm. koji je do tada bio najznačajniji saveznik u tom dijelu svijeta, jednostavno je otišao e, svojim putem i on predstavlja opasnost zato što je praktički napravio šitski polu, mm. mjesec. Imate, znači, imate u Libanonu, Južni Libanon, pa imate Siriju, pa imate Irak, pa imate ovaj, kako se zove, Jemen. imate Iran, pa onda je 52% stanovništva su šiti u Iranu. Mm. Onda imate i ovoga u Jemenu, ovo što sad huti uh, pokušavaju ovoga, destabilizirati promet u crvenom moru. A što će se dogoditi? To će se dogoditi samo da će u Europi porasti cijene. Mm. Europa je već na koljenima zbog toga što je ostala zbog jeftinog ruskog plina. Uh, plina i onda je kao nadoknada bila ukapljeni plin koji je bio naravno skuplji, nećemo sad o postocima, a sad svaki Sjedinjene američke države opet određuju koliko hoće i koliko neće. Međutim, da su se neke stvari promijenile, to možete vidjeti po tome da su amerikanci sad kad su išli na odgovor, kad su i poginula ova tri vojnika, što je vrlo čudno, jer BBC bi bi objavio da je taj napad napravljen u Siriji, Međutim, uporno kroz naše medije se provlači da je se to dogodilo u Jordanu, a zbog čega se to sad gura kroz medije, koje naravno opet kontrolira krupni i kapital kad se ostale, zato što su sjedinje, trupe Sjedinjenih američkih država u Jordanu legalno, mm -hmm. jer to je najznačajniji u ovom trenutku savjezik u arapskim zemljama tu odmah uz, uz Izrael, a u stvari napad je bio Siriji gdje su oni ilegalno. Mm. To su, misli, to je sve spojeno, oni su sudjelovali u borbi protiv kao islamske države, duga je priča koja je osnovao islamsku državu, naravno isto kao što je duga priča koja je osnovao Hamas i tako dalje, zašto je osnovan Hamas, naravno kao protuteža sekularnom PLO i tako dalje. Međutim, dajte, u ove male zemlje kao što smo mi nemate ljude ne možete vi skupiti tri do pet ljudi da bi o bilo koje temi meritorno raspravljali zato što to nema interesa nema dovoljno obrazovanja imate jako puno recimo sveučilišnih profesora a sad imamo i sveučilišta koliko hoćete imate sveučilišne profesore koji ne znaju jedan jezik i šta je, na, na gdje će se ono obrazovati na čemu i tako dalje prema tome mi, smo, mi se nalazimo tu i tu i ja osobno ne vidim tu perspektivu za Hrvatske zbog čega iz jednostavnog razloga što smo mi uoči rata tiču, po popisu stanovišta iz jedna tisuća devetsto imali 4,9 milijuna sad službe imamo triosam u stvari imamo tričetiri mnogi su se upisali da su tu preko interneta a imali smo i duplo, duplo knjiženje sa bosnom i hercegovinom tako da smo mi mislim da se nalazimo u poziciji da hrvatska se više ne može vratiti na te brojeve jer velika, nekad su ljudi za vrijeme Jugoslavije kad su početkom 60 godina kad su ono do, ljudi došli do putovnica, pasoša, onda su ljudi išli u Njemačku da popravi krov, da napravi fasadu, da kupi auto, da iz, da kupi neku parcelu ili šta ja znam. A sad ljudi dođu, pokupe se i odu i u, to, to. u, pravilu nemaju namjeru se vraćati, niti u većina taj novac investira ovdje, eventualno to dolazi oznake da im roditelji ili neko iz njihove obitelji može proživjeti u ovim uvjetima kada vidite kakva je inflacija sve to guta, a jedini koji je to potpuno slijep prema tome što se događa u Hrvatskoj, ja je vjerujem baš da je toliko slijep, ali mislim da neće do, dobro završiti, a to profesor mislim na trenutnog premijera. Da, slažem se s vama da nije slijep, ali da jednostavno pušta to iz nekih svojih razloga. Uh, puno sto, baš ste napravili ste evo doslovno 10 minuta sken cijele trenutne svjetske situacije. Ja bih rado da sad malo to seciramo detaljnije. <clears throat> Sjedinje američke države. Zapelo mi zuh, za rekli ste da uskoro, pa, uskoro u neko dogledno vrijeme će pasti na treću poziciju. Međutim, koliko vidimo sada ne iz naših medija koji jako malo piše o tome, nego iz nekih drugih izvora sa Twittera i tako dalje, oni imaju velikih unutarnjih problema. Meni se osobno čini da odavno, Od ja imam 45 godina, ja se sjećam da je ikada bila ovako radikalna razlika između ovih konzervativaca i, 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 ovih liberala. Vidimo da je u Teksasu problem sa granicom, da je 26 država dalo podršku Teksasu da svojim unutarnjim snagama spriječi žile džicu ulazak tih migranata. S druge strane, Biden navodno i demokrati imaju agendu da puste 13 milijuna migranata za vrijeme Bajdenovog mandata. Što se događa tu u Americi, u Sjedinjenim državama? To je stara podjela koja postoji još od građanskog rata, to su južne države. Ja sam igrao slučaja bio među u prvoj grupi ovih takozvanih beznadežnih slučajeva koji su bili ranjeni u Domovinskom ratu i ja sam inače završio u Dalasu. Prva stvar u Dalasu, kad smo se upoznali s ljudima okolo, onda kao branitelji hrvatske borci protiv komunizma, iako ja, mi nismo ratovali protiv toga, nego se to rušilo samo i bez nas, mi smo se borili za nešto da nam neko ne pleše Žikino kolo na, na leđima, ako to mi ne želimo. Odmah su nam ponudili teksaške putovnice. Onda sam vidio da je ta situacija prilično, a to je 1994. Znači, situacija je bila znači, prije 30 godina jako, jako složena situacija i ta, ta podjela postoji u Sjedinjenim američkim uh, državama i, i, i dan danas. Tako da, recimo, jedna je stvar istočna obala, druga stvar je zapadna obala, a treća stvar je tako zvani taj njihov, taj jug. Jug, jug to vam je ono, recimo, Texas, Arizona, New Mexico, to je, to je najtođe, ali kao što znate i sami ste spomenuli, 26 država im je dalo podršku, zato što preko inače tamo vam je najveća uvreda koja vam neko u nekoj svađi može verbalno reći da ste wetback, to znači da ste preprivali Rio Grada. Međutim, s obzirom da je situacija u Latinskoj Americi katastrofalna što se tiče tamo praktički narkodileri preuzimaju kontrolu ovoga na država, bez obzira da li se to radi u, u Meksiku, da li se to radi u Kolumbiji ili bilo kojoj drugoj Zemlji i onda ljudi ovi koji smatraju da bi ipak trebali živjeti od svog rata na, neka, na neki normalni način živjeti i osigurati život svoje obitelji, oni su prisiljeni da odlaze u Sjedinjene Američke. Republikanci su protiv toga. Zašto? Zato što smatraju da velika većina tih ljudi koji se usele na taj način u Sjedinjene Američke države, čim dođu do državljanstva, oni automatski postaju birači, tojest glasači za uh, demokrate i to oni žele spriječiti na koji način. Međutim, Bez obzira, ali što pokazuje recimo ova situacija kad vi imate recimo Bajdena koji je prilično, da ne kažem, zastario ili prestario ili koji se ne može kontrolirati ili imate opet s druge strane nešto mlađeg od njega Trumpa. Međutim, to vam pokazuje da vlast u Sjedinjenim američkim državama da konce vuče neko drugi, a ne ta ekipa koja postoji u bijeloj kući. To vam je, recimo, krucijalna razlika između situacije u Washingtonu i situacije, recimo, u Moskvi. Ili, recimo, u Pekingu. I u Moskvi i u Pekingu lideri tih stranaka koje su na vlasti, bez obzira da se oni zvale komunističke ili bile pseudokomunističke ili kakve god bile, one još uvijek kontroliraju svoje te oligarhe, tajkune, milijardere. A u Sjedinjenim američkim državama, onaj ko dođe u bijelu kuću, njega kontroliraju transnacionalne korporacije uh -huh. i to bez obzira koji je predsjednik, nevažno je. Ljudima je stvorena priča, ono demokracija, pa kao izađeš na izbore. Koja je razlika, recimo, ljudima koji su, recimo, obojeni su stajali, ovaj, takozvani, to je isto uvredljiv naziv, isto koji je obojeni, je ovo afroamerikanci, zašto onda ovo nisu euroamerikanci, ovi koji su bijeli mm. i tako dalje. Međutim, ovoga, zašto vam to govorim? Iz jednostavnog razloga što su oni u kolonama čekali da glas, glasuju za Obama, Šta su s tim dobili? Oni koji su imali novaci prije imaju novaci nakon mm -hmm. toga i bogati su oni koji su rad radno-ovisno stanovništvo, oni su i također u problemu identičnom u kojem su to i prije bili. Na kraju vidjeli ste kad se recimo na sjeveru raspala autoindustrija da je Detroit preko noći praktički ostao bez 50% stanovništva, ljudi su se selili na jug da nađu nove poslove, da prežive, da mogu školovati svoju djecu i ono što je u Sjedinjoj veliki problem što ljudi ovdje u Hrvatskoj ne razumije da od mi od ostataka socijalizma imamo besplatno obrazovanje i besplatni zdravstveni sustav koji se sustavno uništava, namjerno namjerno, neslučajno. A u Sjedinjene američkim državama vi kad ste bolesti, možete biti zvijezda, zvijezdica, možete biti bogati, vaše bogatstvo ubrzano nestaje, na kraju vi se suočavate s tim da postajete praktički socijalni, socijalni slučaj, zato što jednostavno to su takvi troškovi, njihova medicina je daleko naravno iznad naše, međutim to su strahoviti troškovi koje je prosječan, recimo neko koje je radno ovisan, koji živi isključivo od svoga rada, jako teško može te troškove, te troškove podnijeti dajte mi recite spominje se naravno ja ne vjerujem da je to baš tako izgledno ali spominje se češće, sve češće po nekim medijima riječ građanski rat u sjedinjenim državama kao nešto što se potencijalno može dogoditi ali čak ne je nužno u kontekstu južnih i sjevernih država nego između amerikanaca koji cijene svoju zastavu svoju državu svoju vojsku ovo ono versus ova druga strana koja ruši spomenike, koja e, znate na što mislim na tu Vouk i, i, i ne znam kako se sve već ne nazivaju ti pokreti, Ogroman je jaz. Ogroman je jaz to više nisu ono male razlike. U Hrvatskoj znamo da ne znam, vi to znate bolje od mene, ali znamo da je razlika između HDZ i esdepea minimalna. Jedni su formalno lijevi drugi su formalno desni, zapravo isti da ne to kaže to klinac. Samo dvije frakcije komunističke partije. Upravo Hrvatske. to. Prošla generacija izomrla, došli su njihovi nasljednici, ali problem je što su njihovi prethodnici bili inteligentniji mm. nego što je sada ova ekipa što je došla. Jer jedna i druga ekipa da se zajedno, da zajedno idu, oni nisu u stanju voditi Hrvatsku u smjeru u, u, u smjeru nekakvog napretka, ali imate i tragediju, imate vi ovaj možemo, što isto tragedija mm. što sustavno uništava Grad Zagreb, ali je nevjerojatno koliko su mediji pod kontrolom klupnog kapitala i od iste ekipe koja financira i taj možemo tako da oni cijele, već dvije pol godine prikrivaju njihovu apsolutnu nesposobnost. Bez obzira o kojem segmentu krenete. Da, što stiče, tako je. U Tamo Marije. je stvarna razlika. Tamo je stvarna golema. Sjedinjene američke države imaju snage da to spriječe, još uvijek ali što vrijeme bude proticalo više, Sjedinjene američke se, Gledajte, Sjedinjene američke države ima sto 150 baza u cijelom svijetu. To treba isfinancirati. Oni imaju najveći vojni proračun i to bez obavještajne zajednice. To se ne računa. Ali kad idete, oni imaju jači proračun nego 14 zemalja koji slijedi. Znači, mm. Rusija, Kina i tako dalje. Oni su tu još uvijek ovoga što se toga tiče, ali oni trebaju ta, ta, tu cijelu infrastrukturu održavati kako bi zadržali svoju prvu poziciju. Oni naravno tu Evropska, iz evropske unije nije slučajno izašla Velika Britanija, nego ona pristala na poziciju mlađeg rata sa Sjedinim Američkih država mm. i oni sad pokušavaju to hendlati ovdje u Europi sa Velikom Britanijom u ovoj kako se zove u dole na Pacifiku, oni to pokušavaju riješiti sa Japanom, sa Južnom Korejom, sa sa ovom kako se zove, sa Australijom. Međutim, ono što im je mi jako loše odjeknuo u zadnje vrijeme, a to je pretumbavanje, pretumbavanje Indije, koja je dugo godina bila uz Sovjetski savez Sovjetski Savez se onda sad oni pokušali nekakvu neutralnu poziciju, međutim, oni su sad javno rekli da žele postati globalna sila i bliži su i oni jesu član Brexita, što nije zanemarivo, jer Kina je trenutno najmnogo da Kina, Indija je trenutno najmnogo zemlja svijeta, ima ih sad više nego Kineza, jedno za 40-50 miliona, sad koliko su to točna brojenja, to je isto naravno upitno, međutim činjenica da su oni Brixu i taj briks raste, a u čemu je bit? Biti je u tome što oni žele napraviti, recimo Kina, Indija i ova, kako se Rusija, one žele izbaciti dolar kao svjetsko platežno sredstvo. I to će biti značajan udar za Sjedinjene američke države, jer Sjedinjene američke države su jedna od najzaduženijih zemalja na svijetu, a to mogu biti upravo zato što imaju dolar platežno sredstvo, one to vrte koliko hoće. Malo prije sam počeo pričati da su Sjedinjene američke države na bliskom istoku izgubile ključne države. Spomenuo sam Siriju, Tursku, Iran i izgubili su i Izrael, jer Izrael provodi svoj u politiku S jedinim američkim državama ovo što se događa sa Hamasom se njima ne sviđa zato što se počelo to razlivati na sve strane međutim mm -hmm. izrael tojest recimo izrael je po meni postao taoc Bibija Natanjahu i njegovih desničara on sebe štiti a ovi desničari žele provesti etničko čišćenje ako ikako to moguće nadam se da im to neće poći za rukom međutim ne smije se zanemariti utjecaj izraela koji izrael ima tojest izraelci imaju u u, u Sjedinjenim američkim Svijet. državama, jer naj, o, drugi po važnosti ovoga, lobby u Sjedinjenim američkim državama, to je ipak jedini jači od toga je mirovinski, o, mirovinski o, lobby u Sjedinjenim američkim državama. Međutim, ono što je važno za spomenuti, Izrael se pokazao, bez obzira koliko oni imaju sofisticirano vojsku, oni površinu, površinu brača na kojem živi 2,3 do 2,5 miliona ljudi, oni to nisu uspjeli riješiti u preko 100 dana rata, što se pokazalo da, he, da je, Hezbola, da je Hamas ozbiljna, ozbiljna prepreka za njih, jer jedno je to bombardirati i rušiti, recimo samo zbog jedne usporedbe. U našem domovinskom ratu kad su padale granate, kad su bacali, recimo najveća što je mogla pasti je bila 250 kg, tako takozvani krmača, to je bila navođena, to se bacali za vrlo, pa gdje fljusne, dobro je fljusnula, ne? Mm -hmm. E, a ovdje padaju, ovo kad sad tuku iz aviona, iz ovih F-35 ili drugih što imaju, to su, ili, to su vam bombe od 412 do 906, otprilike negdje kilograma, i to vidjeli ste kad pogodi zgradu, zgrada se raspadne kod je da. napravljena od blata bez armature. Ali međutim, kad treba ući u te tunele, to baš ne ide, naravno hmm. da skrivaju kolike su žrtve, a međutim, ono što je meni upalo u oko, upalo je to da, se, da je tamo ušla brigada Golani. Inače, morate znati da su recimo njihova specijalna postroja Sajtman i Golani, da su iz tih e, formacija uvijek dolazili zapovjednici, recimo, e, recimo Ehud Barak je bio zapovjednik cijelo izve, došao tu i tako da je sve, ili recimo ovaj bivši zamjenik premijera isto je također došao, on je bio bivši padobranac, imao je 120 skokova i tako dalje, Poslije, zadnje što je bio, bio je izraelski ambasador u, u, veleposlanik u Pekingu i tako. Međutim, ta brigada Golan je ušla, se više niko ne spominje. Znači da su vjerojatno pretrpjeli snažne gubitke. Ne smije se zanemariti podatak da recimo za sebe preko tri divizije na, na libanonskoj granici veže Hezbollah koji ne dozvoljava da se oni premijeste, a Hezbollah je daleko opasniji i jači protivnik nego li su nego li je to Hamas, zašto? Zato što je naravno da to podržava i nas, i to su inače šiti, Hamas su suniti, međutim ovoga, Iran podržava i njih i Iran mm -hmm. je što se događa dobio velike simpatije u arapskom svijetu, a većina arapskog svijeta je u stvari suniti. Je sunitska, jer samo 10% su, su šiti. Recimo u Siriji su na vlasti Alaviti, to je šizma od šizma od ovih kako se zove šita. Prema tome situacija je prilično nategnuta. I ovaj odgovor koji je bio kad su poginula ova tri američka vojnika, Sjedinjene američke države su jako vagale gdje će odgovoriti. Bilo je izistiranje od radikalnih krugova i kod republikanaca, a i od izraza strane Izraela da se ide napad na Iran. Međutim, nisu odlučili na Iran. Zašto? Zato što je Iran posredno preko, oni nemaju diplomatske odnose, ali funkcioniraju preko švicarske diplomacije, rekli su ukoliko budu napadnuti ciljevi unutar Irana da će oni napasti američke baze Bahrein, Kuwait i tako dalje gdje se koja nalazi, da će oni to napasti i prema tome nije se dogodio, prema tome a tu su više razloga, jedan od razloga je što prvo Sjedinjene američke države nisu sigurne da li su i cijela obaveštana zajednica, ne samo njihova nego izraživska tipa Mossad ili MI6 nisu u sigurnosti cija nisu u sigurnosti da li je iran došao ili nije došao do nuklearnog do mm -hmm. nukle, nuklearne bombe da li to može proizvesti da li je to proizveo ili nije vjerojatno su blizu ali koliko ili nisu ne zna se i još se ne zna da li oni su, imaju mogućnost a imaju mogućnost jer imaju sada obogaćeni uran praktički preko 85% posto u proizvodnji takozvani prljave bombe mm -hmm. prema tome i to je bio jedan od razloga jer jedina zemlja na tom prostoru koja ima nuklearno oružje je Izrael, međutim Izrael to nikada nije priznao. Mordehaj Vanunu koji je to prvi put spomenuo u Londonu, on je bio poslije na prevaru dovučen do Rima i onda je nakon toga odležao 18 godina u zatvoru, za istinu. On je inače bio tehničar u Dimoni i ovoga, poslije je bio ovoga, u kućnom pritvoru, poslije je napustio judaizam, prešao je na rusko pravoslavlje i tak dalje, bavio se taksiranjem u Jeruzalemu, ali čovjek je ovoga, govorio istinu. A, a od muslimanskih zemalja jedina zemlja, i to je sunitska zemlja koja ima nuklearno oružje, to je Pakistan. to je Pakistan, a Pakistanu su to pomogli, ono nisu gledali na ono, ruku. Zašto? Zato da budu protuteža ondašnjoj Indiji koja je bila vezana na uh, tadašnji Sovjetski zajedničku koja je bila nuklearna sila, a znamo da je to isto jedna od država, takozvana Britanska Indija koja se nakon Povlačenje Indije raspala na istočni i zapadni Pakistan, onda je jedan Pakistan postao Bangladeš, imate Pakistan, to su muslimani, protjerivanje hindusa, muslimana i tako dalje, takozvana ta etnička čišćenja, kako se to kaže, ili humano preseljenje stanovništva. Bilo je u Hrvatskoj isto idiota koji su predlagali humano preseljenje ovdje i tako dalje, što su bile budalaštine. Međutim, gledajte, veliki problem vam je u Hrvatskoj što vi imate i ljude koji su prva generacija koja završi faksiju, da on misli da je svu pamet svijeta pomeo zato što mu je tata bio i mama bili nepismeni i što ja volim reći u 25. godini života je imao više zubiju nego očiju u glavi prvi od kamenog doma i onda automatski misli da sve zna. Međutim, to ne ide baš, ne ide to baš tako. Međutim, ono što je važno za reći, mi živimo u vremenima koja su jako turbulentna, a mi kao narod, mi za to nismo spremni. Mi prvo nemamo vojsku, mi nemamo protuzračnu obranu, mi nemamo antidron, vidjeli ste sad, recimo, a ne možete niti usporediti 1991. i 1995. s onim što se događa u Ukraji, što se tiče dronova i tako dalje. Na kraju da smo mi ozbiljna država, mi bi morali imati jedno hrane za četiri do pet godina za cjelokupno stanovništvo, što mi nemamo kad je bila korona sredila da imamo hrane za 28 dana, a naravno da hrvatske jake snage pravosuđa i policije nisu otkle gdje, nestala, gdje su nestale rezerve hrane. To je bila otprilike kolona od 400 km, znači praktički nešto bliže nego što su Zagreb i Beograd. 400 km kolona šlepera i to nikada naravno nije otkrivena. Šta, šta djete zna, djeca se igrala, mama zvala na ručak, djeca nisu stigla to pokupiti, eto izgubilo se. Prema tome, ovoga, to je jedan veliki problem. Drugo, mi nemamo skloništa. Skloništa, ona stara se ne održavaju, nova nisu građane, nego su građane garaže, ali te garaže se vrlo lako, naravno to sve košta, tre, mogu pretvoriti u ovaj, kako se zove, u skloništa, mjesta za sklanjanje. Nemamo obavezni vojni rok, što ovi veliki talenti iz ove udruge, što se zove HDZ, to jedna od najvećih antihrvatskih korporacija koja se dogodila u Hrvatskoj u zadnjih jedno 150 godina jer ja nikad niko toliko Hrvata nije izbacio iz Hrvatske koliko ih je HDZ izbacio, imate situaciju da ovoga, jednostavno mi nemamo vojni rok, ljudi, ne trebate vi imati vojni rok za neko pametovanje, ali treba, bar ako ništa, da pomogneš vlastitoj obitelji što se tiče prve pomoći, ako je požar, ako je poplava, ako je nešto, i da znaš rukovac nekakvim oružjem i onda se obično, naravno, ode ovaj pametnjaković kaže da je to trošak. Nijedna vojska nije trošak, sigurnost nije trošak, a pogotovo ako imate ozbiljno složenu vojsku, recimo vi ako u Izraelu danas pokušate pokrenuti startup, vi ne pišete oglas, nego tražiš da li iz te i te posturobe mm. x y postoji koji je slobodan, da li je kriptiranje, da li je programiranje, nema veze ili nešto treće ili petnaesto, vi morate te ljude skupiti da biste mogli tu priču pokrenuti. A pogledajte kakva je situacija sa Hrvatske, što se tiče Hrvatske, koliko mi u tom tehnološkom smislu zaostajemo na svim nivoima, kad imate ove naše kao fol kupuju programe za zdravstvo, pa kupuju programe za autoceste i tako dalje, u uvijek mi nešto kupujemo, to smo sami trebali razviti, jer mi nismo glupa nacija, mi smo samo opljačkana nacija. Dajte mi recite jednu stvar. Mene, evo, ko osobe koja je završila vojnu roku u trajanju od 6 mjeseci, apsolutno nije jasno zašto su danas toliki ljudi protiv onog roka. E, reći ću samo možda najčešći argument, to je gubljenje vremena. I sad, govori se o nekom vojnom roku od mjesec dana, tri mjeseca, ne znam. I sad kažu ljudi, to je gubitak vremena. Isti oni ljudi koji igraju video igrice 10 sati dnevno, koji gledaju cijelu noć, skidaju sa Netflixa neke e, cijele sezone serija, dakle potpuni besposličari, kažu to je gubitak vremena. A potpuno se slažem ovo s vama što ste rekli, pa ne mršti, i, i drugi argument. Drugi argument, e, neću ja svoje dijete slati u rat. Pa je Ukrajinac poslao svoje dijete u rat ili mu je rat došao u onu buću, u onaj Irpin, u onaj Hostomel, ona prijateljaka Kijeva da su bili one veliki zločini. Dakle, Zašto su danas ljudi koji mi isprao toliko mozak da smatraju da eh, služenje vojnog roha gdje će naučiti neke korisne stvari se smatra odlaskom u rat i, i, onda kažu neće oni ratovati za Plenkovića. Pa naravno da neće. Branit će dom svoj, svoju obitelj. Ako do toga ne de Bože dođe. To je već zavno krenulo Hrvatska iz rata je izašla kao imali smo jednu ozbiljnu vojnu silu, 200 ljudi, naravno da to nije moglo ostati u mirodavskim uvjetima, to je trebalo smanjiti u određeni dio. Naravno, taj operativni dio profesionalne trebao biti od 25 do 35 tisuća, s tim da imamo priču od 50 do 70 tisuća, po meni, ne? Ne moram biti pravu može broj ići gore, može ići dole i naravno trebalo je određenu količinu naših ljudi tada oni koji su prošli kroz rad poslati na školovanje na ozbiljne akademije tipa West Point i tako dalje, bez obzira da li je to Sjedinjena američke države, Njemačka, Francuska ili neka Kanada. Međutim, namjerno si išlo u to. Jer gledajte, kad nemate vojsku, onda ne možete imati ni državu. Nacija koja nema vojsku ne može ni imati državu. A to je u Hrvatskoj ljudima jako teško objasniti. Recimo, vi kad bilo gdje dođete na školovanje vani, bez obzira da li je to izraz Sjedinjena američke države, Francuska, vi imate ono kad je, recimo, prodaja diploma, onda imate oni koji su, imaju, koji su časni, vojni časnici, onda oni dođu u uniform i tako dalje. U Hrvatskoj je to sramota. Vi imate pogrebe, recimo, umre general Petar Stipetić, njemu govori pokojni tus na pogrebu i nema, unifor, o, nema odoru uniformu nema na sebi ne ja, recimo, ja sam namjeno, to sam baš zadnji put izvadio svoju odoru kad je umro tus i zaključio sam da to stvarno više nema smisla vidio sam hrpu dolje ljudi koji su puni odlikovanja ne znam da li su vidjeli četnika osim na televiziji ali odlikovanja ima koliko hoćeš vidim da su i tu činovi što se tiče generala ja mislim da tučemo ruse i kineze zajedno to jer nas ima naravno više. evo, vidite, vidjeli ste sad kad je ovaj bio rat Rusija je pokušala mobilizirati tristo tisuća ljudi pa nije mi imamo petsto tisuća branitelja, valjda je naš koncept u Hrvatskoj da, će, da želimo imati više branitelja nego stanovnika, a i sami branitelji su me razočarali, a pogotovo invalidini, recimo invalidnine hr u Hrvatskoj su vam identično jedna od 2001. Znači, 23 godine invalidnine su iste inflacija, nikom ništa, ništa se ne događa, a sve veliki Hrvati, ministar do ministar veliki Hrvat, i sadašnji, sve cijela ekipa, ali se to ne dira, to lagano se pušta da propadne, ljudi se ne bune. Zašto se ne bune? Zato što velika većina tih ljudi ima, doduše, male invalidnine, mislim, niski postotak, a mnogi su to dobili preko po babi, po sličevima, kao što i mnoge druge stvari u Republici Hrvatskoj ide. Međutim, i vi ste spominjali da neću ja boriti za Plenković. Pa ja smatram da preduvjet da bi Hrvatska mogla ozdraviti treba stvoriti svijest o tome da Hrvatska treba imati vojsku, ali preduvjet je tome da se Hrvatska napokon obračuna sa pretvorbenim kriminalom i ratnim profiterstvom od 1991. do 1995. gdje se ne otimalo, a i to se nastavilo i dalje otimati. Pa imali ste i sad u slučaju, recimo imali ste ovaj slučaj Žalac, što je isto, pa onda to za naše pravosuđe nije problem, bitno da je bivša, u stvari još uvijek, ova, Šipek napisala je tata bio domobran. Kakve veze ima da li je njoj tata bio domobran ili marsovac, pitanje je da li ona zna raditi taj posao ili ne zna. Ali evidentno je da se ona bavila zataškavanjem svega toga jer je nostop to što je trebalo procesuirati stavljalo ispod dok se, nije umiješao, dok se nije umiješala evropska priča. Hmm. ova rumunjka koja je isto zbog toga što se borila protiv korupcije u, Ru u rumunjskoj potjerana pa je završila u briselu zašto zato što su ovih htjeli i sad se tu nešto događa ali to je sve sitno zato što je velika većina ovih takozvani uglednih ljudi ne samo u hrvatskoj nego u cijeloj ovoj istočnoj europi ali ne samo, možemo to i proširiti na zapad ali ovo sad zadnje što se događalo takozvani raspada socijalizma komunizma ili kako to ko zove ili ne zove Radi se o tome da se radilo isključivo jedino o pljaci. I onda oni sad, ti koji su se lijepo napljačkali, oni osnivaju razno razna društva, tipa ti mm. onda ovi drugi, ne znam kako se zovu, I, jer oni sad hoće sebi složiti bolju biografiju, pa su oni postali filantropi, pa ljubav na prvom mjestu, pa pomoći ove, pomoći one, a zašto? Samo zato da ih se ne bi pitalo a otkud je prvi milion. Da, da. Prvi milion je pljačka. Dajte mi recite, bi bila po vama klima drugčija u Hrvatskoj vizavi vojske, vojnog roka svega, da je onaj dron, ne daj Bože, umjesto onog parka ispred studenskog doma pogodio zgradu i ne želim to ni reći, ali onaj dron da i nije eksplodirao, on ima toliko masu da i masa puta brzina da bi on ubio 20, 30, 50 mladih ljudi u tom pa, domu. Pa gdje bi pao, imali smo sreće pa je pao na travnjak ispred Upravo to, a, 100 Ali imali metra smo pa da mudre izjave, imali Eto. smo mudre izjave tadašnjeg ministra i još uvijek aktualnog premijera, kako je to bila ekspl... sa bombom i tako dalje, pa je bomba imala 120 kila, pa je bomba valjda bila u hdz -u, pa preko noći je pala na 40 kila, valjda neko odnije ono, međutim tu bombe nije bilo. Vidi se da, da su i bojica i... iskusni ratnici, da su prošli i rat i vojni rok. Karikiram, da, ne, naravno. To su teške. Ne. I jedan i drugi su, da, ministar i premijer... aj treći. Da, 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 a, je, istina, istina, je, znam na što mislite, tome, da, slažem tu bombe se. nije bilo, radilo se o tu 141 EŠ, on je zalutao i naravno, bila je, gleda, kad se već oče pravi pametnik, mi smo kao članica NATO, a pa imate članak pet, ako nas ko napade, na kraju se ustanovilo, ko nas je napao, naravno, to nije kod nas uvek, ko Utrinci. nas je napao Ukrajina, prema tome, jesu Reš. napali oni ukrajinu Drugog, mi imamo protuzračnu, ne treba nama protuzračna obrana, imamo NATO, pa preletila je Mađarsku, Rumunjsku, Mađarsku i, i fljusnula u Hrvatskoj. Niko nije, niko nije reagirao. I, i što, je još, što je, mislim, znači, ni jedna od tih država ovoga nije reagirala. A i da je, smo i, mi to vidjeli, s čim bi mi reagirali? U kakvom je stanju li, Hrvatska vojska? Da li imamo protuzračni sustav koji bi to srušio? Ne vjerujem. Da li imamo antidron sustav? Dobro, ovo ovaj je malo prevelik. Ni to nemamo zrakoplovi su nam prestarjeli, prestarijeli, a i ovo sad što smo kupili, što svi hvale, to je avion četvrte generacije. I ako se sa svim najsuvremeni, rabljeni, ali ako i sve najsuvremenije na njemu, one je generacija 4+. Mm. Cijela Europa napušta F-16 i tu, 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 razinu i nabavlja F-35. Sad ćete, naravno, oni koji ovo budu slušali, reći, ali ovaj je jako ovo, jako ono. Mene zanima druga stvar. U komisiji koja je o tome odlučivala, na ono da su bila dva francuska državljanina, Gle slučajnosti. Da. I odlučeno je za, da se uzme francuski. Ja smatram da je to promašaj. Ja se držim onog engleskog da nisam dovoljno, poslo, engleske poslovice, ja nisam dovoljno uh, bogat da kupujem stare i loše stvari. Mm. Mi smo trebali kupiti nekoliko tih aviona, uh, ne tih, nego F-35, ako bi nam prodali. Mm. I naravno, problem je s njih što nema dvosjeda pa trebate i pratiti aviona to su najbolji oni južno-korejski, nešto se me to zanima pa sam gledao s kojima bi se to moglo napraviti prekvalifikacija za letenje na njima i onda oni ovu, i su to on, oni molim, pardon, i su to oni koji su poljaci kupili sada nedavno ne Oni laki lovci južnokorijski. Da, da, za pre, preobuku na ovo, ali mm -hmm. vi ako želite biti suvremeni, vi ne možete ići sa treće razine. Isto vam je imate dronove. Dronovi se razvijaju, onaj dron od prošle godine, to je staro željezo. Da. Elektronika, program koji dođe, novi program, kompjuterski ili bilo koji, to je jednostavno staro željezo, to nema vremena. Isto kao što nemamo ratnu mornaricu, nama je od ratne mornarice ostala klapa i sad dođe klapa zapjeva i bježe ruske podmornice iz Jadrana kad dođu. Mm. Naravno da ne bježe. Ovo je, ovo je sprnja što mi ima. I drugo, naš častički kadar je ispodprosječno obrazovan u odnosu na ugroze koje postoje danas s obzirom na nove tehnologije i novu elektroniku koja postoji. Nama sve to nedostaje. Ono što je bilo 1991. 1995. A to je prošlo svršeno vrijeme. Aorist, mm. više plus vam perfekt nego aorist. Jednostavno, to je neupotrebljivo. Nama treba, recimo vi imate veliku nogometnu utakmicu nama treba antidron zaštita za to. Mm -hmm. Da pokrije to, da se može spustiti. Imate to svoje vremeno, ovaj ured koji sam nekad vodio. Mi smo to gledali da kupimo za zaštitu, recimo šta znam, koja je neka velika, recimo Maksimir ili ova, kako se zove, ili Zagrebov stadion, ili Arena, ili Lisinski, ili HNK, tako da se to zaštiti. Međutim, mi ćemo kupiti. I šta su ovi ovaj kupili? Mup, jake snage Mupa su kupile dvije. Kupili su dvije puške, da li su poslije kupovali, ne. Nema tome, to je smiješno. I ono što bi, recimo, svaki građanin Republike Hrvatske trebao imati, trebao imati plinsku masku. Ne mora biti rata, ali recimo vi živite negdje gdje imate klizalište. Na osnovu čega radi klizalište? Na osnovu amonijaka. Prema tome kad počne taj curit amonijak, vi ne možete trčati u dučan. A i da otrčite u dučan, u nijednom hrvatskom dučanu ne možete kupiti masku, jer Hrvatska to ne proizvodi. Bivši ured je uvozio, međutim sad u međuvremenu se dogodilo to da je istekao rok tim filterima. Isto kao što recimo u Zagrebu, danas imate zaljepljene što i kako radite u slučaju potresa, međutim to ne igra. Zašto? Jer više nema tih građevinskih firmi koje čiste ceste, nema koncepcije, sve se raspalo i nikoga to ne zanima. Ali sve u Zagrebu je super. Mm. U Zagrebu je sve super, samo izgleda... Da postoje više Zagreba, ja živim u ovom jednom Zagrebu kojem se smeće ne skuplja, gdje mediji pričaju da je do dogodio se... Odron je Kuševcu, odron se je dogodio, ali odron je posljedica eksplozije. Mm. I onda imate medije koje prez... to je ostalo od bivše vlasti. Ne to je došlo do tog takozvanog odroja, a u stvari do eksplozije metana, tih ploha uopće nije bilo prije dvije i pol godine. Nego šta se događa? Ovdje se ekipa išla praviti pa pametna, i onda su bio otpad počeli bacati, plus kiša što pada i imate metan. Ja kad imate metan, onda je pitanje kad će to otići u kravu. I to se događa. A sad imate veliku ideju da se smeće s točke A prebaci na točku B u resnik. Pa normalno da će se ljudi u resniku buniti Absolutely. da šta se događa u Jakuševicu. Prema tome svi će se buniti. Prema tome jedino rješenje je spalionice. Ali zašto nema spalionice? Zato što u zadnjih 20 ili 30 godina nikada nije bilo 26 ruku, nekad je trebalo 50, šest ruku da bude u zraku, da se to dogodi. Isto kao što imate projekt zagreba na Sajo 12 do 15 godina da se maknu nasipi. Zašto? Prvo da prokopate nastavak kanala Sava, Sava, Odra, Sava i četiri hidrocentrale koje bi davale otprilike 25% posto potreba za električnom energijom grada Zagreba, plus ova spalionica koja bi mogla dati određenu količinu znači zagreb je prešao 30% posto da sam sebi praktički daje električne energije koliko treba i naravno rješava se tog smeća na, na, na najkvalitetniji način, jer to imaju drugi grad, jedno to u zagrebu ne valja a sad ovi koji su bili protiv, oni su za mm, to je isto zanimljivo i onda biste dobili mogli maknuti nasipe i dobili ste, biste praktički 3000 hektara novih koje biste mogli privesti svrsi kako se to najbolje može riješiti sa jednim ozbiljnim međunarodnim tenderom jer svi gradovi idu prema rijeci a zagreb je jedini grad koji bježi od rijeke, od rijeke. Hmm. dajte da vas još malo pitam vezano globalno opet se malo vraćam na ameriku izbori su predsjednički u americi vidimo da gotovo sigurno će Trump biti republikanski kandidat, Biden će biti demokratski. demokratski što će se globalno događati tako, sa ovim ključnim žarištima koje ste naveli? Bliski istok, Kina, Tajvan, Rusija, Ukrajina, EU, na kraju krajeva kao Celina. Što će se događati u slučaju da pobijedi Trump, a što ako ostane Biden? otprilike, znači naravno no, da niste prorok, ako, ali vjerujem da imate dobru viziju što će se događati. Ako pobjedi Trump, očekujem da će on ići u pregovore da se da prekine taj rat što se tiče Ukrajine. Ja osobno smatram da je bio promašaj veliki što su uopće gurnula Rusija u Zagrlje Kini, jer Rusija ima 140 milijona, možda koji milijon više, Kineza ima milijardu i 400, i oni ih mogu probutati u svakom trenutku. Mi kao ona kultura koja pripadamo nama trebaju i Ukrajinci i trebaju nam i Rusi i mislim da to treba biti zajednička priča, međutim ovo je u potpunosti otišlo u krivo. Mislim da treba taj rad prekinuti odmah, odmah istu sekundu, međutim nisam siguran da što se tiče odnosa na Bliskom istoku, znači palestinci i Izrael, mislim da tu jedino, ja sam to 100% siguran da je jedino rješenje da je jedino rješenje, dvodržavno rješenje, iako će tu biti natezanje oko teritorija, jer teško da će se postići ono što je bilo 1947. 50C, a 42,3, ali tu će morati naći neko kompromisno se rješenje da obje strane budu podjednako nezadovoljne. Jer mislim da je s ovim zadnjim vratom Izra uh, Bibi na Tonjaku doveo u pitanje opstojnost Izraela dugoročno. Jer Izrael ovo što radi, može raditi uh, to sve do onog trenutka dok su Sjedinjene Američke number one i dok imaju taj utjecaj koji tamo imaju, ne samo preko svog lobija, nego i kapitala s kojim tamo raspolažu. Međutim, onom trenutka se počne penjati, Kigina dođe na prvo mjesto, Indija na druga, treća, onda će to biti prema tome da bi se Izrael zaštitio. Uh, ja smatram da Izrael mora postojati i drago mi je da postoji, međutim smatram da su otišli malo ukrivo, malo mi je pobjegla koncepcija, mora se formirati palestinska država i za to palestinsku državu, izraelsku državu i granice sa svim susjedima, znači i sa Libanom, i sa Sirijom, i sa Jordanom, i sa Egiptom i naravno razgraničenje između Izraela i Palestine, mislim da mora, moraju potpisati države tipa Kina, tipa Indija, i tipa Rusija, one to obavezno ovoga moraju potpisati i velike zemlje i sve zemlje u okruženje plus Iran i Saudijska Arabija. I ta, na taj način mislim da bi se situacija mogla a, dovesti u kakvu redu. A što se tiče Tajvana, mislim da Kina nikad neće ostati, odustati od toga da Tajvan bude. Oni su imali jedan dobar koncept kad su u 1997. se uspjeli dogovoriti da Hong Kong postane sastavni dio Kine sa konceptom dva sustava, a, a, dva sustava, jedna država i 50 godina, međutim oni su tamo malo preoštro krenuli i to je stvorilo negativnu sliku i to je jedan od razloga zbog čega Tajvanci a, žele zadržati svoju samostalnost, međutim veličina, veličina Kine i snaga Kine a, se ne smije zanemariti, ako Kina ima unutarnjih problema, recimo Kina ona sad ima veliki problema sa svojim gradnjom stanova, svojom građevinom i tako dalje. Najveća firma im je bankrotirala, zato to država pokušava sanirati sa sredstvima. Međutim, on još jedan veći problem o kojem se manje govori, a to su posljedice s jedne strane politike jednog djeteta koja je dosta drugo bila, a s druge strane rasta standarda, jer kako imate rast standarda, tako vam i broj ovoga. Djece, uopće, uopće broj obitelji opade i tako dalje, jer vi kad imate taj standard onda vam dolazite do toga da trebate vrtiće i da trebate staračke domove, a što to znači? To znači da su obitelji raspale. Oni su u toj fazi, mi na zapadu smo malo ispred njih što se tiče tog nesretnog raspada obitelji, međutim ovoga, u Kini se dogodilo to da je, po informacijama koja ima, sad nemojte me držati za riječ, 2017. a oni su imali mislim 17 milijuna novorođenih a prošle godine su imali 9 milijuna što je katastrofa za jednu zemlju za jednu, takvu, jednu takvu zemlju prema tome oni imaju tih problema i naravno imate standard standard kada raste, recimo prije prije bilo da kad dođe standard bruto društveni proizvod na 2.000 dolara onda sad je to vjerojatno pet, ali onda se kupuje auto i tako dalje, onda kada dođe deset, onda debljate usnice, onda pojačavate grudi i tako dalje, to je sve vezano uz potrošačko društvo, ali to traje jako dugo, recimo mi dok smo živjeli u tom takozvanom socijalizmu, recimo ko je nama odredio kako žena treba odrediti, recimo 90, 60, 90, to smo mi dobili kroz Playboy, Mm -hmm. Morala ima, kakva su glumice bilo, morala ima plave ili zelene oči, plavu kosu i tako dalje. Prema tome, koliko je godina trebalo da se pojavi glumica, recimo sa smeđim očima, a da bude good guy, to good girl, a ne bad girl. To je, to je sve vezano kroz te filmove a, a to je nama sve došlo kroz hollywoodske filmove. Kuće s bazenima, kuća ovakva, poduzetnik ovaj, poduzetnik poduzeti kona i tako dalje. Međutim, recimo, a što je naš najveći problem u Hrvatskoj, to će mnoge zaboljeti, mi smo podsvjesno kolonizirani. Podsvjesno, ne svjesno, nego i podsvjesno smo kolonizirani. Jer mi gleda, recimo, sad imate, još, recimo, spomenuli ste prije Netflix. Ovi klinci što igraju. Mi na Netflixu više nemate ono film... Je, sad, sad tipo dva, sad imate seriju deset, petnaest osam i je, to je jednostavno papir vrijeme. Zašto vi blenete u to i jednostavno ni o čemu drugome ne razmišljate mm. da pročitate nešto ne, dola, ne dolazi u obzir a zašto to? To postoji isključivo za zaglupljivanje. A isto mm. tako, ja znam da će se mnogi ljudi civilizacija ne može opstati u kojoj vi imate liječnika koji vas liječi i radi za dvije ili tri tisuće maraka, imate nogometaša koji vam dobiva 10, 15 ili 50 miliona za, za ugovor. Prema tome taci, a to vam je, pokazuje da se ništa od rimskog vremena do danas, znači 2000 godina nije promijenilo i onda ste imali kruha i igara i sad isto, što manje kruha, to više igara. Da. Recimo, jedan ovaj primjer, Hrvatska uzela drugo mjesto uzela je drugo mjesto u, u nogometu. I sad taj F. lik je inače profesor matematike i to izrazito pisao je ono, ono, joj, super, super. A ima čer šest godina i pita ga Čer, što je tata? Kaže, pa dobili smo srebro. A mi ta ga čeli, on, ono, kao super, ono, a kaj je tata, ćemo mi dobiti komadić tog srebra? Mm. I onda se on zabrino kad ga je to čerpio. A to je to, to, je to, to pitanje. Je to. Mislim, ljudi gledaju utakmice, košarkaške, nogometne, rukometne, vaterpola, a šta je to u stvari? To je samo papi vrijeme. Koji oni koriste od toga ima? Nikako. Mm. Ali se stvara privid kao važno je da li je Dinamo ili je Hajduk. Kaka je veze prosječnom Hrvatu? Da li je Dinamo ili Hajduk prvak ili je petnaestin? Ili isto u košarci, da li je prvi Split, ili je Zadar, ili je Cibona, ili je ne znam ko još igra košarku i šovče. Dajte mi recite, baš vezano za tu temu, raspad obitelji, e, Učasno nizak natalitet, e, parovi imaju po pet pasa nula djece, nekada je bilo obrnuto. Jel to sve dolazi prirodnim nekim ciklusom? O, povukli ste paralelu sa zapadnim riječnim carstvom 470 koje se raspalo jel to dolazi prirodno u ciklusima ili postoje neke sile spomenuli ste te famozne korporacije koje upravljaju zapadnim svijetom jel to nekome odgovara a opet, opet povlači korelaciju sa velikim migracijama sa drugih kontinenta u Hrvatskoj Europi i tako dalje jel to dio nekog globalnog plana masterminda nekih svjetskih elita ili je to jednostavno prirodan ciklus koji se svakih par sto godina ili jedna godina ponavlja pa teško vam je reći, ali gledajte, vi imate, ko dolazi, ko su ti emigranti, ko je zakuhao rat u Afganistanu? Sovjeti pa Amerikanci. Ko je razvalio pola, pol Afrike? Francuzi, Britanci, Amerikanci. Ko je razvalio Libiju? Libija je bila... U Fantastična Libiji, 50% za auto, 50% za kuću, 50% za stan. Imali ste stipendije, školovanje, besplatno ovo... Zdravstvo, vrhnosko, sve. benzin praktički... Uh, no. Ono, ništa nije. Zašto je Gaddafi odletio? Gaddafi je odletio prvo zato što je rekao da će takozvani franak zamijeniti sa zlatnim dinarom. A taj franak vam je tamo isto kao što u Bosni i Hercegovini Marka nigdje da, ne postoje, isto kao što franski franak ne postoji. Prvo je tu za smet. Onda je počeo raditi ogromna vodu da će on napraviti od te pustinje zelena. Onda je rekao da će, da, će ovoga, da traži da mu vrate dugove. A dugove su bili u milijardama, jer ti ga onda eliminirati nego to. I onda je počeo ono govoriti da će reći kome je dao, vidite da je bila afera sa Sarkozijem, bivšim francuski predsjednik, koliko je njemu novaca dao za kampanju mm -hmm. i tako dalje, onda je bilo i najjednostavnije. I onda se i tu pokazalo da je recimo NATO tigar od papira bez jedinjenja američke Svi su trčali unutra, nisu, nisu se mogli nositi s njim. On je držao mm -hmm. kontrolaka, su se omiješale američke države. Njegovo vrijeme je isteklo isto kao što je Recimo, a njemu su isto pomogli amerikanci da dođe na vlast, mm -hmm. da se razume. Isto kao što su pomogli Sadamu Husseinu pa su ga poslije eliminirali. Ali to Zelenski izgleda, nije, nije se baš, on se bavio previše glumom, nije čito i njegovo vrijeme isto isteklo. Što mm -hmm. se tiče toga, kogod te dovede, poslije te eliminira. Ali nije samo on. Ili recimo mi u knjigama nikad nismo učili, recimo da kad se ti, kad Irana. Za vrijeme drugog svjetskog rata Iran je sjeverni dio je okupirao Sovjetski savez, južni Amerikanci i Britanci. Zašto? I oni su srušili tato Šaha Reze jer je bio pro njemački orijentiran. Mm. Poslije su Rusi, to je Sovjeti tijeli uzeti ovo, napravili su oni razno razne republike, međutim Amerikanci su bacili bombe na Hirošimu i Nagasaki i to ne zato što su ih izabrali, nego što nije bilo GPS-a pa su htjeli da je lijepo je vrijeme da bace da vide reakciju. I šta se ovoga, onda su se ovoga Rusi povukli. Onda su Rusi, onda su Amerikanci stavili svoje ljude, onda su doveli Mosadeka koji je postao premijer i on je napravio ovoga nacionalizaciju nafte i koja je ispao vani. Ispala je firma uh, Iranian uh, Petrol Company koja se danas slučajno zove British Petrol Company. I šta se, ovoga, šta se dogodilo? Proglasili su ga, frajer inače bio aristokrata, pomeli su ga. I šta su onda dogodili? Do 79. su držali Šaha Rezu Pahlavija, međutim nije više odgovarao, nije to išlo, iako je Iran bio njihov najznačajni savjeznik američki u tom trenutku. Ne znam da li je neka druga zemlja, osim Sjedinjenih američkih država i Irana, tada Šaha Reze Pahlavija imala avion F-14, što je isto... To je kod da nekom dadu Raptor, a nikome da, nisu dali da, da. raptor nikome, da, da. Da. Iako je i on sad malo zastario u odnosu na F-35, njegov najveći problem što se ne može elektronski uvezivati s drugima, a da bi mu to mm. dodali, onda bi mu se smanjila nevidljivost, da, se da, smanjena vidljivost, se mu se smanjila vidljivost, smanjila i tako dalje. Znači to je avion koji oni nisu izvozili, ove F-35-ice, mm. to je peta generacija, a mi kupujemo četvrtu generaciju rabljenu kao... Ako smo dobili svoje oružje koje je imao kod Francuza, da bi to bila četiri i pol generacija, pitanje je, niko nije pročitao što, što se tu dogodilo, a sad već imate da leti šesta generacija. Sad je pitanje da li će ta šesta imati ili neće imati pilota koja će jer je ovaj rat u Rusije i NATO-a u Ukrajini je pokazao u stvari da, da su dronovi nešto drugo, jer to vam je mi najjednostavnije, nemate problema nikak. Pa na kraju vidjeli ste neki dan su Ukrajinci sa pomorskim dronom potopili ovoga korvetu, što je ogromni gubitak u odnosu na, na taj... Na prema, trošak tog drona pomorskog. Mnoge stvari, stvari su se promijenile. Prema tome, a mi naravno mi imamo, mi nemamo ni koncepciju, mi recimo, bile su rasprave o uvođenju vojnog roka, naravno da je mjesec dana premalo, ali kakav vojni rok, što? To treba prvo napisati strategiju nacionalne sigurnosti u Republici Hrvatskoj, za Republiku Hrvatsku, za naše, za stanovništvo Republike Hrvatske i onda na osnovu toga vidje kakav, šta, šta nam treba. I naravno pod uvjetima da imamo i novce za to, da uzmemo obzir da smo mi članica nato i tako dalje. Inače, velika je opasnost za budućnost Evropske unije, jer izašla Evropska unija, a izašla, iz Evropske unije je izašla Velika Britanija, AFD, Alternative, EFIR došla, koji svi napadaju kao desničare i tako dalje, ali oni su rekli, ukoliko oni pobjede, da i oni će također imaju namjer izaći iz Evropske unije. Znači, Evropska unija se počeo ras, rasipati. Mi kao nacija bi trebali biti u stanju braniti sami sebe. Mm mi trebamo donijeti ko su nama opasnost, gdje je naša opasnost, trebamo uzeti u obzir da izgledamo kao izgriženi burek ili perec i na osnovu toga izgraditi kako se mi možemo braniti. Recimo, ovaj brigadir Hrvatske vojske, inače je bivši pukovnik jugosla, jugoslavenskog zrakoplovstva Vladimir Đurković, on je svojevremeno napravio koncept koji nam trebaju, on je umro među vremeno, ima sad jednog godinu dana, koncept je napravio kako da trebamo pulu Zadar i Zagreb, međutim u Zagreb izgradnjom ove zgrade, što je kada se zove Franjo Tuđman, jer se ovo i dalje su ostale sve oznake kakve su bile prije, to nikad nije promijenjeno do kraja, praktički je devastirano, tamo će se sad staviti kao ti Rafali ali dole imate onaj nadvožnjak. Dovoljno da se pogodi onaj nadvožnjak i stvari. A inače sama zaobilaznica i glavninu pista alternativnih što su bile od onoga tehničkog zavoda. Sve su presječene, ali to je kao slučajno. Ništa nije to slučajno. Nije to je namjerno napravljeno da Hrvatska nema uvjete za svoje zrakoplovstvo. Isto kao što nije slučajno da Hrvatska koja je imala jedan od najznačajnijih svjetskih kako se zove pomorskih instituta, ovo što je u Novom Zagrebu bio ovaj, gdje su se projektirali i brodovi i podmornice, da je to praktički propalo, zaraslo u travu, a Hrvatska danas nema upotre, upotrebi uopće ni podmornicu, a koliko znam, Hrvatska ima more. A mi podmornicu nemamo. A inače, prije taj institut je radio ovoga, je bio jedna od pet u svijetu koji su pro, bili u stanju proizvesti izvesti podmornicu. Mi danas nemamo podmornicu, a brodovlje, ovo što imamo, to je, to je zastarjelo, a najljepše je kako funkcionira država, da država mora moriti vlasnika onog brodogradilišta, što su mu ga poklonili za jednu kunu, da im naprave brodove koje su mu već platili. Da, da. Hrvatska je tragedija, mislim, ne može se Hrvatskoj govori kao komedi, nego to je jednostavno tragedija, to je pljačka na svim razinama i svi se prave grbavi kao da se to ne događa. Dajte mi recite šta god mi mislili o njemu. E, ja imam ja nisko mišljenje o njemu, naravno zbog hrpe stvari, ali jed se jedan Aleksandar Vučić pokazuje kao daleko veći državnik za svoju državu nego svi ovi naši u zadnjih možda 20-25 godina čovjek. E, ima hrpu problema, naravno Kosovo, ovo, ono, neću ulaziti u to, ali čovjek jača svoju vojsku, uvode vojni rok, trudi, diže BDP, kakav takav, još uvijek je to nisko, ali je li on pet puta veći kalibar od naših političara? Uza sve svoje mane. Ja, Matram, iako sam se s njim dosta svađao i prije 90. i poslije 90. pokojni predsjednik Franja Tuđman ja njega i doživljavam kao jedinog predsjednika što smo ga imali do sada. Ovo poslije a šta, ne, neću uopće komentirati to. Ni Pokre. ne morate, jasno je sve. Franjo, pokojni predsjednik Franjo Tužman, on je u svakom slučaju čovjek koji je uspio odraditi neke poslove na zadovoljavajući način. Mislim, mnogi kažu da ne bi bilo države bez njega. Bilo bi države bez njega jer to, to je došlo vrijeme fragmentiranja. Prema tome raspala se češka, čehoslovačka popola. Mm. Jugoslavija se raspala u sedam država, možda ih bude osam, ali to se znalo unapred da će biti, a to ste najbolje vidjeli po telefonskim brojevima. Recimo, pozivni broj Jugoslavije je bio 038, onda je osamdeset uh, uh, dobila Ukrajina, a onda ste dobili broje od ispod 381, 382 do 389. S sr srbija i Crna Gora, to je Savezna Republika Jugoslavije poslije Srbija i Crna Gora, oni su dobili broj 381, a Hrvatska je 3 dobila 385. Slovenija je dobila uh, 3.8.6. 386, Bosanci dobili 387, poslije Makedonija dobila 389. Ja sam na jednom skupu objašnjao da to pokazuje da će biti još raspada i da to nije kako, ja kažem, pa zašto ostavljen broj 382, 383, 384 i mm -hmm. je Pa jesi ti normalan? Ja kažem, nisam, ali da, da nije, nema daljnjeg plana raspada, onda bi Hrvatska kruga dobila 382. Međutim, 382 je dobila Crna Gora, 383 je dobilo Kosovo, a 384 je broj koji čeka Vojvodinu, a 388 je broj koji čeka najvjerojatnije ako dođe do raspada Bosne i Hercegone, to je dok čeka... Republiku Srpsku. Jer gledajte da je neko imao namjeru da na prostoru bivše Jugoslavije bude mir, onda sigurno ne bi riješio da imate tri, uh, tri naroda i da imate entitet, da imate recimo Srbi su cirka bili 33%, ako oni naravno tvrdi da su bili vlasnici posto Bosne i Hercegovina zaboravljaju reći kako su postali vlasnici 70%, to je bio onaj zakon kralja Aleksandra da zemlja pripada s onima kojima obrađuju, a muslimani nisu obrađivali, oni su živjeli u gradovima, oni su praktički tim zakonom o, o, o zemlja im i oteta. Ali opet, kad se zgleda, ako je Srba bila 33%, oni su dobili 49%. 49% ovoga Bosne i Hercegovine, što se nije smjelo dogoditi, mislim uopće da se to radi na takav način. A ono što je još veća tragedija, je tragedija za hrvatski narod, a hrvatski narod bez obzira kakav bio, dobar ili loš, da on ne može izabrati svog predsjednika, ne. nego bošnjaci sa svojim glasovima u federaciji biraju. I, i, ovoga, to u svakom slučaju, mislim, tako, to je presedan, ne znam gdje to drugdje u svijetu, imate takvu kombinaciju, da, da narod koji je konstitutivni narod, a Hrvati jesu konstitutivni narod, kojih je bilo 18%, ali zahvaljujući našoj mudroj politici i tako dalje, to je sad palo ispod posto u Bosni i Hercegovini, bez obzira kako se to knjižilo u duplo u trostruku i tako dalje. Mm. Međutim, činjenica je da, se, da je Dayton na, napravljen ne da završi rat, nego da zamrzne rat. Daytonski mm. Dejtonski sporazum je u stvari za, zamrzno sukobe dole. Recimo kad je naša vojska napredovala sa zapada na istok, a o, armija BH sa juga na sjever, Naši su se nalazili praktički 11 km od Banja Luka i Banja Luka je praktički bila pred To je čak i njihov generala tenkovskih jedinica što nam je mnogo štete nanio na Kupresu svoje vremeno. Mm -hmm. On je sam rekao da je Srbija izgubila, da je Republika Srpska taj izgubila rat ili da su Srbi izgubili rat, sad nemojte da mi fata za riječ, što je točno rekao. A o čemu se radili? Amerikanci su rekli ne, nazad, ako se ne vratite, mi ćemo to... Da, Holburg je zvao na... direktno Tuđmana, Tuđman gotovinu, da stane. da si... Da, zašto su to napravili? Ne zato što oni vole Hrvate ili ne vole Hrvate, vole Srbe ili ne vole Srbe, nego je njihova procjena bila da Hrvati to, iako zaozmu, ne mogu naseliti. I onda su rekli, mi ne želimo muslimane tamo. I onda su Muslimani sa gornje strane zatvoreni sa Srbima, sa donje sa, sa nama, a sa ove zrine također zatvoreni zatvorenih sa Srbima i muslimani su zgurani taj dio. A isto vremeno Sjedinjene američke države kad govore ne, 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 mi ništa protiv muslimana, mi marimo muslimane u Bosni i Hercegovini, isto kao što ih i kao brane na Kosovo. Mm. Ja, a druge u svijetu kad ih napade za muslimane, bombardiranje, ovo, ono i tako dalje, e, ne, onda imate ove dvije točke koje se spominju kao gdje se pomaže muslimani. Samo digresija, nije pitanje, a, naravno... samo... Recite, recite, ne, ne, samo Recite, recite. Ma pa, samo digresija vraća se, spomenuli ste to što rade posvuda. Koliko je, šta je Izrael napravio Gazi u smislu ruševine bombardiranja? Mislim da u jednom danu oni ispali više rakete nego što je Hrvatsko u cijelom ratu ispalila na, na Knin, pa su naši generali bili gore na suđenju i jedvo oslobođeni. nekoliko, da. Pominjao sam to u nekoliko emisija da smo mi, mislim, naši su ljudi bili optuženi za prekomjerno bombardiranje Knina, da smo mi 1% ispalili onoga što je ispaljeno na knin, ali ne u ovom trajanju od svoje nešto dana, nego u jednom danu, onda bi od Hrvatske oni bili napravili krater. Da. Nama je najveću uslugu u stvari sviđao stol nekome ili ne, napravio Slobodan Milošević. Jer pokojni predsjednik Tužma, dobro pokojni je i Milošević, kad su njemu pokazali plan Z4, on je rekao ovo je predaja, kapitulacija i tako dalje. Ali on je, Šarinić ga je nagovorio da to pristane, da to Srbi neće pristati. A u stvari nije, da, oni su imali zapovjed od Miloševića da to ne prihvata, ali ne zato iz ljubavi prema Hrvatskoj ili ne ljubavi pre Miloševića prema Srbima u Hrvatskoj, njega oni nisu zanimali, oni su njemu bili višak, oni su mu trebali samo, samo biti oni koji će on naseliti na Kosovu. je on taj plan Z4 odbio zato što se on bojao takvog plana za Kosovo. Mm -hmm. I to je razlog zbog čega. Inače, svi mi koji smo sudjelovali u ratu, mi vjerojatno danas ne bi živjeli ovdje jer praktički da je prihvaćen Z4 to bi bila država u državi, imali bi svoju vojsku, svoju policiju, svoje financije, e, svoju Sve. valutu, prema tome to bi bio stvarno ono država od države, kao službeno bi bili u granicama Republike Hrvatske, ali to bi bila druga priča, to bi bila ovakav nered otprilike kakav je i u Bosni i Hercegovini što se tiče odnosa Federacije i Republike Srpske. Sad sam prvi puta dobio odgovor koji mi uvijek zanima zašto su odbili. za četiri sami ste rekli jer se sad ovo, ili se bojao Milošević zbog Kosova. Milošević je nama scenarij. tu pomogao, ne iz ljubavi prema nama, mm. nego da sebi zaštiti Kosovo. Međutim, Kosovo su umeđu vremenu izgubili, ako su tamo stalne turbulencije između ovog sjevernog dijela, znači tole Kosovska Mitrovica je podijeljena popola. Ovaj sjeverni dio su većina Srbije, mm. ovaj dio su ovi, kako se zove, Albanci, međutim, tamo ovoga, gledajte, u situaciji kad imate rasipanje velike jedne sile koja više ne može kontrolirati širenje ili neširenje sukoba kao što nisu u stanju skontrolirati to na Bliskom istoku, tako postoje opasnost da se situacija zakomplicira i na ovim prostorima. Nadam se da se to neće dogoditi, ali se to može dogoditi zato što imate neriješeno pitanje i što se tiče Kosova, i bez. Odnosah, uh, albanaca i srba na Kosovo, isto kao što imate problem odnosa uh, srba i muslimana uh, tu, tu smo mi sa strane zato što svako malo znaju reći o, ovaj što vodi republiku srpsku da i, i hrvati trebaju dobiti svoj entitet mm. i tako dalje međutim tu je situacija jako zakomplicirana i osobno ne vjerujem, ne vjerujem da je tu moguće ikakvo E, racionalno rješenje od, os, od, osim dugotrajne međunarodne nazočnosti na tom prostoru, a sam nisam siguran koliko je ta e, međunarodna nazočnost e, sposobna da to kroz jedan određeni vremenski period dovede u neko normalno stanje koje nije na rubu rata, to jest nije na rubu zamrznutog rata koji bi samo trebao krenuti iz početka. Jedna je sreća što tamo više neko nema nikakvog kvalitetnog oružja, nego je to ne. na razini ono što je bilo prije 20-30 godina, a to je prošlo svršeno vrijeme. Međutim, ne. ukoliko bi se Sjedinjene američke države povukle iz te priče, onda bi se situacija mogla zakomplicirati. Međutim, Amerikanci se vjerojatno u ovom trenutku neće povući iz jednostavnog razloga, zato što bi to bilo dodatno žarište u Europi a mislim da je, su već sad pokazali da oni praktički ne mogu se nositi i sa Ukrajinom, i sa uh, ovom, kako se sa bliskim istokom i sa ovoga Tajvanom mm. mislim situacijom oko Tajvana da, da. a pogotovo uh, treba uh, pogotovo treba uze u obzir da je recimo glavnina oružja koja je i streljiva koja je dolazila sa američke strane da je bila u stvari prebacivana iz američkih skladišta i baza koje se nalaze u Izraelu za koje američke države nisu ih priznavale prije, ali sad je to izbilo vani. Zašto? Zato što su ta skladišta uglavnom bila ispražnjena, da su Amerikanci bili prisiljeni to na brzinu popuniti i nije bilo slučajno da su baš postali dva nosača aviona sa flotom, da prvo da pošalju poruku Iranu, da pošalju poruku Hezbolahu, da, ovoga, da su oni tu, međutim i projektili s kojima raspolaže Hezbolah i s kojima polaže Iran, to postoji mogućnost da bi i ti Začavi, ono što su ponos svake flota Sjedinjene američke države ima 20 nosača aviona, otprilike pola, pola, pola za helikoptere, pola za zrakoplove, da bi u svakom slučaju mogli biti ugroženi prema tome, a i s ovim što sad u ovom zadnjem nisu bombardirali direktno Iran, nego njihove podružnice, da, da. milicije koje se nalaze u Siriji i Iraku pokazuje da Amerikanci ipak važu i da ne žele to proširiti, iako bi u stvari Bibi Natanjaku štiteći sebe želio da dođe direktnog sukoba između Sjedinjenih američkih država i američkih država i Irana, a oni su čak i svojevremeno htjeli napraviti, isto kao što su srušili Osirak 81. Iraku, ovu nuklearku što su radili Francuzi, ako su Francuzi, a i Francuzi su njima pomogli da dođu do atomskog oružja, ovoga u Dimoni, ali to je bila uključena još Južnoafrička republika. Poslije je to iz Južnoafričke republike sve izneseno prije ono što su bijelci prepustili vlast Mendeli. Me, onda su, što sam htio reći, ovoga, što se tiče tog ovoga, nuklearnog, nuklearnog oružja oni su se ovoga, prebacili ovoga, na ovu stranu međutim morate znati da je pitanje trenutka kad će iran doći do toga mm. a izrael je nekoliko puta htio bombardirati njihove bacali su virus ubijali su njihove znanstvenike i zna tako dalje što je naravno nedokazano ali se zna međutim ovoga problem je bio u tome što, zašto oni to nisu napravili nisu napravili zbog toga što bi oni poslušali amerikance nego nisu imali dovoljno aviona koji mogu opskrbljivati njihove lovce u letu i u tome je bila bit zbog čega do te operacije inače su oni talentirani na kraju pogledajte samo ako se sjetite njihove operacije oslobađanja talaca takozvani operacija u NTB u Gandi kad su letili 4000 km i kad su spacili glavninu Taos izgubili su onda, tad je poginuo brat od trenutnog i najdugovječnijeg izraelskog premijera Bibija tanjahu, Jonathan Tanjahu, on je bio zapovjednik te specijalne operacije, inače specijalac i ovoga, on, on, on is, ovoga, oni su to uspjeli napad. izgubili su, on je poginuo i poginula je ova jedna Blok se prezivala ta uh, putnica koja je imala nekih želučanih problema pa je bila u bolnicu bolnici odno poslije da je osobno ubio i dijami, da li je to istina ili nije nema tih podataka, ali tako sam čuo. U svakom slučaju operacija NTB smatra se jednom od najuspješnijih operacija koje je neka država napravila da spasi svoje, ta, uh, to je bila otmica aviona koji je sletio u NTB u Gandhi. Uh, njihove, njihove snage su uništile na tlu nekoliko uh, uh, zrakoplova MiG-21 koji je tad bio jedan od najsuvremenijih zrakoplova i s tim da su ovoga, uspjeli spasiti glavninu svojih uh, tauca i to se smatra najboljom operacijom. Prije nego, m, ajde ovako, ja imam toliko pitanja, toliko mi je užitak s vama razgovara da bi mogli priče pet sati, ali nećemo, ostavit ćemo nešto iz drugog epizodu, postavit ću vam zapravo još tri kratka pitanja, jedno se tiče Ukrajine, dva se tiče Hrvatske, ali prije toga bih htio pozva gledatelje, dragi moji gledatelji, vjerujem da ovakve teme i ovakve goste, ne da vjerujem, nego znam, ne možete vidjeti često u masovnim medijima, čuli ste već u ovoj epizodi koliko masovni mediji su pod utjecajem nekih struktura koje ne vole baš da se priča ovako otvoreno na nekim stvarima i evo moja zamolba ako vam se dopada ovakav način komunikacije, ovakve teme i ovako otvorene razgovori i ovakve goste kao gospodin Kalinić, podržite podcast e, klikom na subscribe i novo. ovo zvonce sa strane, vama je potpuno besplatno, e, meni samo znači da će moj glas i moja, moji gosti dopri do većeg broja slušatelja, pa evo ako želite podržati slobodnu riječ i slobodnu misao, kliknite na ovaj dolje subscribe ja vam zahvaljujem Uh, Gospodine Halinić, tri kratka pitanja. Prvo se tiče, uh, rekli smo, Trump ako pobijedi, pokušat će riješiti zaustaviti trenutno rat u Ukrajini, vjerojatno uz kompromis neke oko teritorija. Međutim, što ako pobijedi Biden? I daću samo tu dva podpitanja. Prvo, je nas novine plaše ruskim planovima da krenu, kad riješi Ukrajinu, da krenu na Baltičke zemlje, na onaj sovalki gep između kroz Poljsku prema Litvi, gore i to? I Nije to prema Litvi, to je prema Kaliningradu, prema, prema enklavi. Prema enklavi, tako je, tako. ali to ime je, to je ono tanka tanka linija NATO-a taj su gep. Uh, a šta? Šta se događa? Europske vojske su osim Poljske, koja je trenutno jaka, je kupila strašno puno jako dobrog naoružanja, ove ostale zemlje mislim da je to doslovno smiješno u koje stanje su se dovele prije svega Njemačka, pa ne znam dalje Britanija. A, u obzir da je njima bila ministrica uh, obrane van der Leyen, žena je ono da. toliko nesposobna Strašno. da bi se mislim bez greške mogla uklopiti u hrvatsku vladu ili u vodstvo <laughs> ovoga ekipe koja je na vlasti u gradu Zagrebu. Da, eto, to sam htio pitati. Ima li trebali li se ljudi boja da će Rusi, da Rusi neće stati Putina, da će ohrabrit eventualna kapitulacija Ukrajine i da će onda krenu dalje i šta u tom slučaju bilo koja Europska vojska osim Poljske može napraviti? Prvo mislim da je to zapadna propaganda iz jednostavnog razloga što se i govori Rusija, Putin je jednostavno bio pritisnut za zid. Na kraju Putin je pristao i na pregovore o miru dva ili tri mjeseca nakon što je počeo taj nesretni rat međutim, onda je, kad, čak je navodno, naodno po informacijama koja ima da je pristao na to da se ponovi referendum na Krimu, mm. naravno ti ja tražio specijalni status za Donbasi i tako, Lugansk i Krim. Međutim, John onda Boris, je Johnson. Boris Johnson. I to je inače naftali bivši premijer Izraela prije što je bio, sada opet što je došao opet na vlast Bibi Natanjahu, Benjamin Natanjahu međutim on je to spriječio, međutim kao što mogu primijeti nikoga nije zapitao za zdravlje, nikoga nije pitao kad će doći u Hag malo da odleži dole koji 200-300 godina koliko je zaslužio, međutim ovoga, ali Putin je odmah automatski proglašen za ratnog zločince i ono mislim optužen za ratne zločine, mm. isto tako nemate niko u dole u, na Bliskom istoku nije proglašen za ratnog zločinca i tako dalje. Pogledajte koliko je tamo poginulo ljudi, koliko je poginulo ovdje ljudi, koliko tamo gine djece, koliko ovdje gine djece i tako dalje. Međutim, to su ti dvostruki kriteriji. Zapad smatra da je njemu dozvoljeno ono što drugima, drugima nije. Što se tiče da li Rusija ima snage, ja osobno smatram da Rusija nema snage da ide dalje. Njihov najveći problem je kao i bilo koje drugoj evropskoj zemlji ljudski kapaciteti, prema tome oni su imali strahovite gubitke. osobno smatram da su jedna i druga država najmanje imaju mrtvih 150 tisuća i s jedne i s druge strane, znači 300 tisuća mrtvih, što je nevjerojatna brojka. Mm. Ova inače zadnja ofanziva koju su Ukrajinci pokrenuli, nije postigla cilje, njihov glavni cilj je bio stvari da osjeku Krim, da Krim nema kopnenu vezu prema da Rusija nema kopnenu vezu, nego da bude samo preko ovog mosta, koji inače je, može biti već je nekoliko puta oštećena, može biti i srušen iako su oni sad u zadnje vrijeme čak i to, o, potopili nekoliko svojih mm. starih prodova da spriječe da ne mogu biti napadnuti torpedima. Prema tome, tu je jedan ovoga, veliki problem, međutim, oni to nisu imali. A sad je pitanje da li je istina koliko su i točno koliko su oni mrtvih i ranjenih i izbačenih stroja zauvijek imali dok su pokušali tu neuspješnu ofenzivu, jer ta ofenziva je samim tim bila osuđena na neuspjeh iz jednostavnog razloga, prvo zbog Jakog, što je Surovikin, koji je umeđu međuvremenu smijenjen, zato što je bio kao jako blizak Prigožinu, koji je navodno poginuo. Inače, ovo bi Prigožinu bila treća smrt u, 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 u ovim zakoplovnim nesrećama. Sad, da li je mrtav ili nije, to ćemo saznati ili nećemo saznati, jer to već je već dva puta prije toga već poginuo u, u ovim zrakoplovnim nesrećama. Međutim, ono što je ovoga, suroviki postavio, to, to je postavio, ali najveći nedostatak što oni nemaju zrakoplovstvo koje bi moglo pratiti ove na zemlji, a i drugo, sa ovakvim protuzračnim sustavima što imate i sa uh, ukrajinske strane kojim je dao zapad, pogledajte sa Sjedinje Američke države i Njemci, i plus ovim uh, protuzračnim sustavima koji imaju koje ima Ruska federacija, prema tome tu se i postavlja pitanje s, s, uopće svrhovitosti i sudjelovanja sa, sa, sa zrakoplovstvom, jer ti zrakoplovi sa velike daljine moraju djelovati, oni se ne mogu pojaviti direktno, ono kao što imate ove propagandne e, videoklipove po YouTubeu i tako dalje, da oni dođu pa da neko puca direktno na njih, toga više nema. To je bilo drugi svjetski rat, i možda poslije ovaj rat što je bio kod nas ali poslije toga ovoga više nema jednostavno zbog suvremenih protuzračnih sustava kojima zrakoplov to, mislim leteći objekti te veličine ovoga su ozbiljna meta i vrlo teško mogu izbjeći ovoga proturaketne sustave na kraju u afganistanskom ratu Rusi su, to je Sovjeti onda imali su apsolutnu zračnu nadmoć, međutim u onom trenutku kad su tada su, nisu bili talibani nego mučahedini prije njih, kad su im uh, Sjedinjene američke države dostavile stringere, Stigli. onda su pre, preko noći praktički izgubili zračnu, zračnu nadmoć prema tome. To su jednostavno svako vrijeme uh, odnosi svoje. Ja mislim da je uh, Rusija je uvijek kroz pojest prve dvije godine stajala loše, onda se počela dizati i ona se sad može dignuti. Mislim da je krajnji trenutak za Ukrajinu da se preksi, iako ne vjerujem da Ukrajina može više postići teritorijalnu cjelovitost što se tiče Rusije, međutim oni imaju problema i s druge strane prvo evo već su se javili mađari i to javno desničarska stranka da ukoliko Rusija bude poražena za oni traže za Karpati jer tamo živi tisuća etničkih mađara međutim ima još jedan drugi problem, a to je da je istočna poljska granica identična s Hitler-Stalin, to je Sribetrov molotov -Ov od 23. kolovo za 1939. kad je Njemačka poražena, ta se granica minimalno mijenjala ljevo desno, znači tu imate i Vilus koji je gore u Latviji i recimo istočna Bjelorusija i istočna, zapadna Bjelorusija i zapadna Ukrajina, to u stvari bivši poljski teritorij, prema tome i to Poljska i u njihovim desničarskim kruhovima ima ideja da bi se taj teritorij trebao vratiti jer pogledajte da danas Poljska traži i ratnu reparaciju od Njemačke, zaboravljajući da je istočna Prusija, evo šta smo spominjali, Kalinjigradski obrut, to je bivši Kenigsberg, to je jedna trećina bivše istočne Prusije, dvije trećine istočne Prusije pripalo Poljskoj, i još su je pomeranije šlezi, jer za vrijeme dok je Poljska bila u sastavu carske Rusije, ona nije imala izlaz na Baltičko more. Na Baltičko more izašlo je na kraju Prvog svjetskog rata, kad je praktički Njemačka podijeljena u dva dijela, da istočna Prusija bila odvojena. Dancing, današnji Danski je bio slobodna luka, gdje su Njemci naravno bili apsolutna većina. I imali ste Gdinju, to je bilo jedini poljski izlaz na mora. Danas Poljska ima ogroman izlazak mm. na more. Zašto? Zato što su to teritoriji koji su uzeti Njemačkoj. Zašto? Zato što je izgubila rat, nije imala snage i taj prostor je naravno uredno etnički očišćen, isto kao što su studenti u Češkoj uredno o, očišćenju potpuno tamo praktički njemaca nema, a zaboravlja se da je bivša Jugoslavija također u oči drugog svjetskog rata imala 800 tisuća njemaca, koliko je tih njemaca preživjelo, to je pitanje. Jugoslavija onda je imala kao priču da je ona zbog ima pravo izbaciti 250 tisuća Njemaca, 50 tisuća Mađara, kao Mađare nisu dirali baš nešto, zato što je kao Mađara ovoga, pobjedila socijalistička revolucija, naravno na sovjetskim tenkovima, a Njemci su izbacivali vani i, i na kraju kad je i Austrija odbila primati Njemce, onda su izdržali logorima i ti su ljudi skapavali, uh, skapavali od grada. To se naravno zaboravlja, isto kao što se zaboravlja da je 350 tisuća ljudi praktički protjerano iz Jugoslavije otišlo za Italiju, ne samo Talijana, nego i oni koji su smatrali da u takozvanoj komunističkoj, socijalističkoj, bolševičkoj, kako hoćete, ne žele živjeti, pa su otišli, ali ta etnička se čistčena zaboravljaju, pa tako su i Poljaci zaboravili da su oni očistili i Pomeraniju, i Šleziju, i dvije trećine istočne, istočne Prusije, da su u potpunosti očistili od Njemaca, i naravno ovoga, Poljska je također na početku drugog svjetskog rata imala oko 3,5 miliona židova, a sad kad je bilo zadnji put kad se spominjalo da bi trebali im vratiti imovinu, ono kad je propao sustav, 89. onda je ispalo da ima ispod tisuću, da ima oko 9.00 židova se skupa dole i naravno odbijao im vratiti kako i naravno jako su ljudi ako se spominje da su oni ovoga, također bili antisemiti, semiti, da su pomogli nacističkoj Njemačkoj da se riješi, ali međutim to su činjenice zato što je recimo antisemitizam je ono najžešći bio jači u poljskoj nego što je bio u carskoj rusiji s tim da su ovoga, židovima čak zabranjivali upise tamo su počele one kvote recimo da se na medicinu može upisati samo pet posto židova onda kad su židovi počeli upisivati recimo šta ja zna na šumarstvo onda su i tamo uveli pet posto mm. a dokle ide taj antisemitizam u poljskoj najbolji vam je pokazatelj da su recimo 1970. kada je bila velika kriza, da su ono kad su, a komunička partija je bila na vlasti, za tu krizu su također ovoga, optužili ovoga, židove. Ali ono što je najveća tragedija za Poljsku, oni se nalaze između Njemačke i između Rusije mm. i oni svako malo kljuju i jedne i druge, a četiri puta su u povijesti dijeljeni. Zadnja podjela im je bila ta od 23. kolovoza za 39. Mm. 9. je počeo napad na Polsku a, se, a drugi svjetski rat je poglašen 2. 9. Francuska i ova kako se zove Velika Britanija su proglasili vojnačko a onda je 17. ušla ušao u Sovjetski savez sa svojim trupama i onda ste imali onaj pokolj u Kotinskoj u šumi gdje je preko 20.000 ljudi što sveučilišnih profesora, što lječnika, što čast. Elita, tako intelektualna je, kako, je vojna mali, elita. Intelektualne elite, pobijeno. I prema tome Poljaci bi na to trebali gledati u onom trenutku kada napadaju i Njemačku i kada napadaju Rusiju i ne smiju nikada zaboraviti da se nalaze između te dvije sile i dalje. Možda zato je kupuju 900 korejskih tenkova, dvije eskadrile F-35 i hrpu na oružanje. Ali dobro, pustimo njih. E, idemo lagano prema kraju. Mene danas, evo mi, mi, snimamo, danas je utorak, 6, drugi. I danas su nekim čudom svi mediji objavili, inače zataškavaju takve stvari, da je u Italiji presuđena, odnosno suđenje u tijeku gdje su devetorica ili sedmorica Egipćana silovali 13-godišnju devojčicu u nekakvom parku. I Sad to nekako možda nepravedno dovodim u korelaciju sa informacijom da će do 2030. preko pola miliona stranih radnika biti u Hrvatskoj. E sad, da me neko ne optuži odmah za nekakav, nema pojma šta, rasizam ili nešto, mene ne bi toliko brinulo da pola miliona ljudi se doseli kroz 50 godina ili kroz 100 godina. Ali ako su 4, 5, 6 godina doseli 500 tisuća mahom mladića sa raznih kontinenata iskreno ja osobno sam malo zabrinut oko toga pogotovo na način kako se integriraju oni. Tako da ih ovi njihovi poslodavci stavljaju. Ne integriraju. Upravo, a pod navodnicima integriraju. Ja sam sad sarkastičan, stavljaju ih u nekakve zgrade gdje ih ima po 60 u jednom stanu ili u jednoj kući, mislim katastrofa. Jel, što vi mislite? O kako će to sve završiti? mislim vidimo po Europi kako to, je to izgleda. Tako, to vam prvo pokazuje da Europa ne funkcionira. Recimo, kad bi Europa funkcionirala, onda bi Europa trebala imati zajedne polici zajedničke policijske snage i te policijske snage bi između ostalog pomogle i Hrvatskoj da svoju granicu, jako dugu granicu sa Bosnom i Hercegovinom i sa Crnom Gorom i sa Srbijom, da može kontro kontrolirati. Odakle, dolaze ti migranti. Međutim, ti migranti dolaze iz razloga zato što su njihove zemlje razvaljene, to smo već prije spominjali i razno raznim intervencijama zapadnih sila tipa Sjedinjene američke države, tipa Velika Britanija, Francuska i tako dalje. I oni dolaze ovdje, ali to nije problem samo od razvaljivanja tih država, nego je problem i zbog toga što ovoga se širi područje pustinje i prema tome velika većina tih ljudi kreće prema, prema Europi smatrajući Jedina sreća naša u cijeloj toj priči da oni Hrvatsku vide kao prolaznu stanicu. Prema tome, jako velik broj ljudi koji dođu u Republiku Hrvatsku, oni rade tu neko vrijeme dok im se ne ukaže prilika da odu u Njemačku ili da odu u Švedsku, Dansku i tako dalje. Međutim, Europa taj problem mora riješiti na način, a jedino kako ga može riješiti da pokrene da ljudi od tamo odakle dolaze imaju od čega živjeti mm. i na taj način da se spriječi migracija, jer u protivnom, s obzirom na koliko danas u prosječnoj obitelji ima u Hrvatskoj ili Njemačkoj ili u Francuskoj djece, oni će zahvaljujući tim dolasku jednostavno će biti genetski pregaženi za 20 do 50 godina. Prema tome, recimo ako se nastaje ovakva situacija u Hrvatskoj s takvim doseljavanjem, jednostavno će biti pregaženi, ali ono što je sljedeći korak, ti ljudi kad žive tu, oni u sljedeći korak je da nam dođu u obitelj. Prema tome to je jednostavno nezaustavljiv proces. Ukoliko taj proces želimo koliko toliko kontrolirati, nikad nemate idealnu situaciju, ali ako ga želimo kontrolirati, mi moramo to, prov... o, bi trebala Evropa imati zajedničke političke snage koje bi to spječavale, ali isto vremeno uložiti ogromna sredstva u te domicile zemlje, dakle ti ljudi dolaze, da ti ljudi prvenstveno dolaze. Jer gledajte, prije sad je Italija preplavljena, recimo, kao dio Evropske unije, preplavljena je ljudima koji dolaze iz Libije, međutim, oni dok nije srušen Gaddafi, oni nisu, oni nisu dolazili. Sad imate veliki sukob u Mali. Mali vam inače površine tri puta francuske, recimo Francuska ne znam da li ima iti jedan rudnik zlata, međutim ima ogromne količine zlata u svojim Zmanje. bankama, a taj mali koji ima 800 rudnika zlata praktički nema nikakvih zlata, recimo ni Hrvatska je jako pametna zemlja, recimo mi smo sukcesijom od Jugoslavije dobili 13, sto 120 kila u prvom, u prvom tom dijeljenju i onda je to naravno prodano, naravno to je zataškano, i onda sad kad je ispalo da Hrvatska ulazi u EU zonu, to je se uvodi euro, da je trebalo se kupiti određena količina dvije tone tog zlata. Ispalo da je te dvije tone zlata plaćano isto koliko, otprilike cirka tu negdje kao oni 13 i 120 iz prve podjele koja je došla, ali to za to niko nije odgovarao. Rohatinski je umro i kao nema se papira i ta, to su sudjelovali Rohatinski, a čovjek koji ga je štitio cijelo vrijeme i koji mu je vratio kuću, koji je izgubio zbog kredita, koji nije vraćao i tako dalje, je se igno slučaj zvao Todorić, to je isto onaj vlasnik koji je bio vlasnik Agrokora i koji sad glumi veliku žrtvu. Činjenica je da je u konkretnom slučaju što se Agrokora tiče, protuzakonito mu je uzeto to, zašto protuzakonit zato što ne može biti jedan zakon za peru a jedan za antu nego mora biti i za jednoga i druga identičan zakon međutim naravno opet se postavlja pitanje kako je neko do toga došao a sigurno nije došao do toga zbog toga što dok je išao u srednju školu nije jeo burek. prema tome situacija je tu komplicirana ali gledajte mi smo društvo koje je u potpunosti uništeno zato što se nije bilo obračuna sa tim ratnim profiterstvom sa tom pretvorbenom pljačkom i ukoliko se to ne počne rješavati a, a neće. da neće onda ni ove priče što smo mi pričali o vojsci, o nekoj budućnosti Republike Hrvatske nema šansi, nego će naši ljudi i dalje iseljavati jer ne žele živjeti u ovoj žabokrećini. A sad vidite što se događa sa takozvanim premijerom i takozvanim izborom za DORH i tako mm. dalje. Mislim, prema tome, to je sve jedna farsa Sreksu. koja se pokazuje da zakoni u Republici Hrvatskoj vrijede samo za one koji nemaju nikakvog političkog utjecaja, a da za odlikaše ti zakoni ne vrijede. I ti, za, recimo, kad imate rat, onda netko ako ima mamu lječnicu, onda on može biti anemičan, bez obzira koliko kila viška ima i zadnje pitanje a zapravo vi ste dali najbolji uvod u zadnje pitanje super izborna je godina pod navodnicima super izbor, imamo troje izbore eu parlament hrvatski sabor i predsjednik jel očekujete ikakvu bitniju promjenu jel očekujete da je ljudima jesu ljudi toliko oguglali na sve te afere da ih ni jedna afera ne može motivirati da izađu na izbore na izašli ljudi na izbore ne izašli ništa se ne mijenja zato što nemate alternative nemate nikakvu razliku da, recimo kad bi mogao doći SDP, što ne vjerujem ja osobno smatram da će se dogoditi da će HDZ biti pojedinačno najjači ali najveći problem će im biti to što imaju jako loš kolicidni potencijal ali, vjerojatno, ispod žita se već ispod stola se već dogovara koalicija s ovima ili s onima. Prema tome, oni se za to pripremaju. Jer njima nije problem gubitak vlasti, nego će gubitak vlasti će za veliku većinu njih značiti gubitak slobode. Jer mislim toliko kriminala je napravljeno u ovih zadnjih nekoliko godina da to bez vjerojatno će se trebati širiti kapaciteti kapaciteti tog nesretnog remetinca. Tamo je inače pretrpano, ali morat će se nešto napraviti, jer s ovakvim kriminalom se ne može ići napred. Pa pogledajte da recimo kod nas se to sve zataškalo da ovaj evropski istražitelji dolaze tu kad Hrvatska zataška, ako se radi o njihovom novcu i tako da je praktički sad imate u Hrvatskoj da ljudi pričaju da je ako kradeš hrvatski novac to je u redu, ali možeš nastradati ako kradeš evropski novac i ako si neoprezan. Međutim, ja ne vidim tu perspektivu ni da se cijela opozicija ujedini da bude protiv HDZ-a, nema tu intelektualne snage i operativne snage koja bi mogla donijeti neku radikalnu promjenu, zato što su velika većina tih ljudi koji su kao politici, to su ljudi koji nikad ništa nisu radili i ovim je način da imaju nekakvu dobru plaću pogledajte našto sliče ministri koji nisu seću kućicu u životu napravili ili zaradili pogledajte kakva je vlast u glavnom gradu, gradu Zagrad to pokazuje jednu katastrofalnu situaciju što se toga tiče ali meni najviše idu na živce, ljudi kažu joj pogledaj kakvi su ovi izmožemo. Pa nije problem, ovi izmožemo. Grad Zagreb ima sedamsto osamdeset tisuća stanovnika oni dobili dvjesto tisuća glasa, to je znači otprilike najmanje 45% posto glasa od onih koji su izašli na izbore a to je ekipa koja zajedno nema dva dana radnog staža Hmm. Ne znam što drugo da vam kažem. Prema tome za Hrvatsku ne vjerujem da ima šansi, ali gledajte, ovo nastakanje nije slučajno. Ovo što se događa, jer gledajte, prvo su dobili ovi iz HDZ, onda su oni to satrali, e, nema proizvodnje, mi nikom više nismo konkurencija, mi ne proizvodimo praktički ništa, sve uvozimo. Na kraju, kad, se, kad je Hrvatska izlazila iz Jugoslavije, mi smo imali preko... E, preko milijardu maraka poljoprivrednog izvoza iz Republike Hrvatske, a sad imamo praktički dvije milijarde eura uvoza u Republiku mm. Hrvatsku. Zašto? Zato što je selo devastirano, sela su nam prazna, jednostavno Hrvatska je gumicom izbrisana, ali to nije samo ovdje, nego cijela istočna Europa i taj krupni kapital je dobio zamak da ta Amerika, isto kao što je Amerika dobila zamak dodatni sa ovim vratom u Ukrajini, zato što je sve svoje stare oružje bacila u mm. Ukrajinu, a pokrenula je vlastiti vojno-industrijski kompleks, a to sve u nastojanju da zaštiti poziciju dolara na svjetskom tržištu kao valute broj jedan. A navodno je famosni BlackRock već potpisao ugovor s Ukrajinom o obnovi, jednom kad rad završi, to tako da opet Da će. Ovoga, da će krupni kapital opet da. obnavljati ono što bude srušeno, ali pitanje je što će od te Ukrajine na kraju ostati. Da. Kad imate u samoj Ukrajini veliki sukob između Zelenskog i jednog polutalentiranog, netalentiranog glumca, koji je čovjeka koji je trenutno najpopularniji u Ukrajini, a to je Valeriju žaluzni general kojeg on hoće smijeniti zato što je shvatio da ovaj da izađe na izbore dobija izbore za, dobija njega jer je popularni. I prema tome tu se vidi da je iz Zelenskog apsolutno ta Ukrajina ne zanima ni ti Ukrajinci, nego ga zanima vlastita pozicija hmm. da sačuva tu stolicu za sebe. A izginulo je barem 150 tisuća ljudi. I selilo još ne znam koliko. Uh, pre, gos... Navodno je Ukrajina, navodno, ali to su različiti podaci, ali navodno imala preko 50 milijuna u trenutku raspada Sovjetskog saveza da u ovom trenutku ima 35 milijuna ljudi. Da, to sam pročital, Ali to nije fer Ukrajina dođe u Hrvatsku, treba im pomoći svaka čast. Ali imamo dvije vrste izbjeglica. Ovi što dolaze iz ovih takozvanih muslimanskih zemalja, njih se tuče na granici i tako dalje. Kad dođe Ukrajina, dobio je 4000 kuna. Imate koliko imate Hrvata koji su radili 40 godina, a imaju 2000 kuna ili 300 eura ako hoćete, ili manje od 300 eura imaju svoju mirovinu, ne mogu živjeti, a ovima se daju maksimalne pogodnosti, a imate jako velik broj ljudi koji dolaze s novcem ovdje, sad imate već ove afere, kupuju ovo, kupuju ono i tako dalje ali a, i oni su također mogli braniti svoje domove. Apsolutno. E, gospodine Kalanić, za, možda zadnje, ja volim završiti malo optimistično, iako situacija, ja se si potpuno s vama slažem da je loša, globalna loša u Hrvatskoj. Ne, je nije loša. Ne, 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 nije loša. Recimo, ja smatram da naš predsjednik, naš premijer mogu biti savjetnici i Ukrajincima i Rusima kako izbjeći vojni rok. Oni tu imaju jako dobrog iskustva, kako doći do Brisela, kako to sačuvati. Nemojte, imamo, imamo, imamo mi, imamo, imamo mi pametni imamo mi konje za trku. Ali <laughs> ajde ako pustimo njih dvojicu recimo za, za jednu mladu obitelj koja nas sada sluša, ne znam, muž, žena, dvoje djece ne žele se iseliti. Recimo da spade ono manjinu mladih koji ne vide spas u Irskoj, Švedskoj ili negdje, Njemačkoj, što oni mogu napraviti? Što biste vi sada da ste x godina mlađi, i što, kako se ponašati u ovom cijelom kaosu, da opet sačuvamo zdrav razum, nekakva materijalna dobra svoja i da koliko toliko prosperiramo u ovim uvjetima u kojima jesmo? Gledajte, na ovim prostorima na kojima mi živimo, ja osobno smatram da obitelj jedino što može učiniti je uložiti maksimalno sredstva, i vrijeme svoje u obrazovanje svoje djece isključivo jedino obrazovanje ovo je divlji prostor vi to ne možete sačuvati to recimo pogledajte tuškanac to je najelitniji dio od političara jedan jedini dole nije u provaljenoj vili to je nećete vjerovati joža manolić to je upravo na odlasku a zašto? Zato što je to, on, njegova supruga, od njegove supruge je ta kuća. Svi drugi su provaljeni kućama. U gradovima, bez obzira da li je Rijeka, da li je Varaždin, da li je Dubrovnik, da li je Zadar, da li je Zagreb, da li je ne znam koji grad, nije važno. Preko 70% ljudi se nalazi u provaljenim stanovima u centru grada. To su oteti stanovi, da li su oteti 41. pa puno oteti 45. Apsolutno nevažno, ali činjenica da se ljudi nalaze u tim otetim stanovima, otetim kućama i njima to ne pada na pamet da ako postoje živi, da je to vrate, ne, to je moje. doduše to je država trebala riješiti, a drugi, ne, to je država trebala obeštetiti, vrate, tako dalje. Međutim, to je sa onim zakonom kojem je pokojni predsjednik, koji je inače bio jedini predsjednik koji ga prizna, ali to mu je veliki minus, on je uzeo tuđu kuću i to je krenulo u krivo. Ali znači, jedino... Što edukacija. Je ...podlučiti ljudima, uložite maksimalno u obrazovanje svoje djece, maksimalno i barem da vam djeca znaju tri, četiri jezika. Ali ne ono ja tebi dati moja puška, mm. nego da bude fluent english, talijanski, francuski, njemački ili recimo ako hoćete stvarno uložiti, onda to je jako teško, ali to je sigurno što će se tražiti u perspektivi. Kineski. To vam je uh, ovaj, mandarinski. Mm. A zašto? Zato što recimo ja, recimo, nažalost u Hrvatskoj nikad nije provedena reforma školstva ja sam svojevremeno kao mlad napadao šuvara pokojnoga stipu ali mislim da je bio u pravu ja sam mu se ispričao za života da je bio u pravu o čemu se radi vi danas mi nikad i im mi imamo danas latinski grčki kaže treba zbog medicine ne treba američka medicina je daleko jača od naše u bilokom pogledu ne uče ni grčki ni latinski grčki i latinski 21. jedan stoljeća ne sad mu 20, već i 20. stoljeća je bio grčki i latinski, to su danas engleski i mandarinski. Mm. To su dva jezika. A ako gledate Europu, onda vam djeca moraju znati minimalno engleski i njemački. Njemačka je danas na koljenima, ali njemačka se se prije kasnije biti prisiljena dignuti mm. i će jednostavno ispariti. Toliko je tema, prije svega hvala na ovom savjetu, mislim da je odličan, ja se isto u hrpi epizoda zalažem da se ljudi maksimalno educiraju, što formalno, što neformalno, kroz knjige, bla, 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 svašta. Da. E, Žao mi je, dosta tema se nismo dotakli e, Zanimljiv mi je ta AFD I njihov uspon po pa ovo što se dogodilo u Belgiji Ali o tom potom e, Hvala vam puno na vremenu Ja se stvarno radam da ćete mi htjeti biti ponovo gosti Jer dinamično je jako Stvari se razvijaju velikom brzinom I sigurno ćemo za pola godine imati hrpu novog materijala Za pričat Puno vam hvala na razgovoru Bila mi uživancija I eto, imate otvoren poziv za drugo gostovanje Hvala vam na pozivu i pozdrav našim gledateljima i slušateljima ili koji je već ovo pratio. Hvala Odlično. Ljudi, hvala vam puno na gledanju. Još jednom subscribe, podržite rad neovisnog medija i vidimo se u idućoj epizodi. Pozdrav, doviđenja. Gospodine Kalinić, veliki pozdrav.